Grecia, no. Dobar dan, jeli se čujemo, jeli se vidimo? Čujemo se. Hvala lijepa. Pozdravljam sve sudionike na okruglom stolu reforme u visokom školstvu, nova radna mjesta u nepredvidivoj budućnosti. Sve vas pozdravljam, ma gdje bili, da parafraziram jednog urednika informativnog programa HRT-a iz doba domovinskog rata. Ovaj okrugli stol organiziramo u uvjetima pandemije koronavirusa koja značajno remeti uvjete normalnog života i rada. Okrugli stol održavamo online uz pomoć digitalne platforme Microsoft Teams. Nadam se da će se prijenos odvijati bez većih poteškoća, premda imamo sada mali problem sa spajanjem sa gospođom Bačelić, koja bi trebala prva prezentirati, ali ćemo vjerojatno napraviti mali preustroj i u rasporedu. Ovaj se okrugli stol organizira, kao što sam rekao, u posebnim uvjetima, a organizatori okruglog stola, kao i mnogi drugi prethodni okrugli stolovi, su Akademija tehničkih znanosti Hrvatske, Hrvatska gospodarska komora, Inovacijski centar Nikola Tesla i Fakultet elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Teme koje su obrađivane na dosadašnjim okruglim stolovima, kao i na ovome, od značajnog su interesa za gospodarstvo i društvo, kao i za istraživačku, odnosno akademsku zajednicu. Svi naši okrugli stolovi na tragu su misije Akademije tehničkih znanosti Hrvatske, to jest približavanju znanosti primjenama. Osnovni cilj okruglog stola reforme u visokom školstvu, nova radna mjesta u nepredvidivoj budućnosti su ukazati na još jednom, dakle još jednom, na značaj i nužnost reformi u visokom školstvu. I drugo, ukazati na smjer kako osposobljavati naše studente za izazove koje nam donosi budućnost, koje često pridodajemo atribute nepredvidivosti i neizvjesnosti. Ulazimo u vremena digitalnih transformacija koje rezultiraju novim proizvodnim, organizacijskim i poslovnim modelima. Tehnologije, posebice digitalne i zelene, postaju ključnim čimbenikom razvoja i gospodarstva i društva. Četvrta industrijska revolucija u globalnom kontekstu naša je stvarnost. Sadašnja gospodarska slika Hrvatske, uvjetovana dugogodišnjim, odnosno desetljetnim, ne dobrim gospodarskim politikama, i sada još ovovremenom pandemijom korona virusa, nije nimalo impresivna. Ona se nužno mora i može poboljšati. Stoga je nužno poticati i unapređivati sve oblike razvoja nacionalnih sposobnosti za rast našega gospodarstva. Hrvatska treba izgraditi svoj suvremeni politički i gospodarski ekosustav. Jedna od bitnih sastavnica tih ekosustava je ljudski kapital, koji može konceptualno i apstraktno promišljati i graditi put prema ostvarenju hrvatske razvojne vizije, te koji je sposoban novostvorena znanja usmjeravati na primjene. Hrvatski ljudski kapital nije zanemariv i treba ga respektirati, ali i staviti u pravu funkciju. Ljudski kapital u pravilu se stvara u obrazovnim institucijama koje trebaju pratiti trendove razvoja struke i potreba ovodobnog i budućeg gospodarstva i razvoja društva. Provode li obrazovne institucije, posebice sveučilišta i veleučilišta, svoju ulogu odgovornu? To je dakle pitanje. Kako su odabrane teme i predavači za ovaj okrugli stol?
Mi smo odabrali one teme koje ste u najavama mogli vidjeti, a predavači koji ćete danas slušati dolaze iz javne, odnosno državne uprave, gospodarstva i akademske zajednice, stavljajući na taj način u funkciju Triple Helix. Okrugli stol je namijenjen svima onima koji promišljaju i djeluju na temelju gledanja u budućnost. Zato su dobro došli na okrugli stol gospodarstvenici i poduzetnici, znanstvenici, predstavnici struktura vlasti i donositelji političkih odluka. Svi moramo biti zajedno i kroz zajedništvo po svim razinama djelovanja izgrađivati gospodarski ekosustav. Od pojedinaca, skupina, institucija, sektora i pametnih politika. A sve u interesu poticanja, razmišljanja i djelovanja koja su usmjerena općem dobru i javnom interesu. I za kraj ovoga uvoda par informacija i napomena. Prvo, sve prezentacije i snimka izlaganja na okruglom stolu kroz stream bit će dostupni kroz koji dan na web stranicama Akademije tehničkih znanosti Hrvatske, HGK, ICENTA i FERA. Predložio bih da raspravu kroz pitanja i odgovore stavimo na kraj svih 6 prezentacija. Vaša pitanja, cijenjeni sudionici okruglog stola, možete postavljati kroz chat. A sada ćemo krenuti s predavanjima naših uvaženih predavača. Predavači će izložiti svoja promišljanja i poruke u trajanju manjem od 20 minuta, dakle do 20 minuta. I sada krenimo redom. Da li je gospođa Irena Bačelić, odnosno gospođa Lana Lukačić, da li se uspjeli spojiti? Izgleda da ne. A onda ćemo zamoliti profesora Mislava Grgića, koji dolazi sa FERA, da izloži svoje predavanje pod nazivom Trendovi umrežavanja akademske i poslovne zajednice. I sad samo dvije rečenice uvoda koje se odnose na profesora Mislava Grgića. Profesor Mislav Grgić trenutno radi na FERU kao redoviti profesor u trajnom zvanju. Od 2014. do 2018. godine obnašao je dužnost dekana FERA. Od listopada 2015. godine posebni je savjetnik rektora za područje STEM i međunarodne projekte. Od prosinca 2018. godine voditelj je alumni zajednice FERA koja ima više od 20.000 članova. Profesor Grgić autor je više od 200 znanstvenih i stručnih radova koji imaju preko 4.500 citata prema bazi Google, Google Scholar, što ga svrstava među najcitiranije znanstvenike sveučilišta u Zagrebu, a pri tome je najcitiraniji znanstvenik FERA. Profesor Grgić, izvolite. Hvala lijepa, srdačno vas sve pozdravljam, posebno profesora emeritusa Nedjeljka Perića, kojem na ovom mjestu zahvaljujem na tome da je organizirao ovaj okrugli stol pod nazivom Reforme u visokom školstvu, nova radna mjesta u nepredvidivoj budućnosti. Evo, hvala i na pozivu da evo prezentiram ovo, držat ću predavanje pod nazivom Trendovi umrežavanja akademske i poslovne zajednice, zapravo jedan pogled sa Fakulteta elektrotehnike i računarstva na suradnju akademske zajednice i gospodarstva, odnosno privrede. Moje predavanje će onda zapravo biti na neki način i prirodno povezano sa predavanjem koje će održati dekan profesor Gordan Gledec nakon mene. I u okviru predavanja reći ću vam neka iskustva koja mi imamo u suradnji s gospodarstvom. Dosadašnje uspješne inovacijsko-stručne projektne suradnje između FERA i industrije na primjeru konkretnih individualnih razvojno-stručnih projekata, projekata IRI i BICRO Proof of Concept, istraživačkih projekata financiranih iz programa Obzor 2020, od kojih naravno i dobar broj njih je u suradnji upravo s gospodarstvom, ostali međunarodni projekti koji imaju industrijsko partnerstvo, znači to je vezano uz ovu projektnu suradnju, zatim
kakve mi to potpore dajemo istraživačima da bi uopće mogli i bili motivirani, da tako kažem, prijavljivati projekte. Potom suradnju s gospodarskim subjektima u nastavnom procesu i o nešto detaljnije o našem centru karijera FERA i konačno nove inicijative FERA, a posebice kroz ustanovu inovacijski centar Nikola Tesla. Evo, to je neki pregled predavanja, pa bih krenuo onda na sljedeći slajd, a taj je vezan zapravo uz ono što je zapravo nama, bez čega ne bi bilo ni nas, ja često to znam reći. Znači, nas ne bi bilo da nema studenata. Naša osnovna, dakle primarna djelatnost fakulteta je ne istraživanje, ne stručni rad, nego naša primarna djelatnost je obrazovanje, za razliku od recimo Instituta Ruđer Bošković kojem je primarna djelatnost istraživanja i koji nema nastavu. Dakle, FER ima primarnu djelatnost obrazovanja. Da nema studenata, ne bi bilo ni nas, ponavljam. Prema tome, oni studenti koji nama dolaze, to su brucoši, mi godišnje upisujemo 650 brucoša, naravno imamo i studente na diplomskoj razini negdje oko 550, gotovo sad idemo i prema brojci od 600, i na doktorskoj razini godišnje upisujemo sigurno 60 do 80 doktoranada. Prema tome, takvi ljudi koji dolaze k nama su ovi koje vidite na ovom slajdu. Dakle, ako govorimo o prediplomskoj razini, o brucošima koji upisuju FER, onih da u već dobri i dobar broj godina, znači tamo 2007-2008, upisuju po bolonjskom modelu i upisuju na temelju rezultata državne mature. Rezultati državne mature koji su nama zanimljivi su matematika više razine i fizika. Matematika više razine i fizika. Ako pogledamo 1000 najboljih brucoša, od godine akademske 2012-13. pa evo do 2020-21. ovi najnoviji podaci, možemo vidjeti na ovom grafu koliko najboljih od 1000 najboljih brucoša na temelju rezultata matematike više razine upisuje FER. Evo, znači zadnjih nekakvih 7-8 godina ta brojka je bila od 283, pa smo sad negdje, možemo reći stabilno, na negdje oko 420, gotovo 430. takvih brucoša. Znači govorimo o matematici, da, plava. Crvena crta pokazuje rezultate fizike. U fizici još bolja situacija, znači od 1000 najboljih brucoša koji u Hrvatskoj postoje, FER upisuje negdje oko 440, čak 400, bliže 450 takvih brucoša. Znači najbolje od najboljeg što Hrvatska u ovom trenutku ima, gledano iz matematike i fizike, dolazi na FER. Sljedeći je PMF sa 50-ak brucoša i onda svi drugi, znači fakulteti, odnosno studiji u Republici Hrvatskoj. Ovi dobri, najbolji đaci zapravo nama su pokretačka snaga za sve ono što slijedi dalje. Tako možete lako, dobro raditi s takvim ljudima. Iz takve grupacije najboljih možete odrediti najbolje od najboljih, koje onda kasnije možete angažirati na projektima, motivirati da upisuju doktorate, da uđu na naš doktorski studij i potom da kroz svoja istraživanja rade i dobre i pomognu u ostvarenju boljih rezultata na projektima i kasnije opet najbolji od najboljih ostanu i na fakultetu i dalje rade svoj najbolji nastavni proces, nastavne aktivnosti, najbolje istraživačke aktivnosti i nastave razvijati naš fakultet. Da bismo postigli ovakvu situaciju i ovakav uzlazni graf u zadnjih nekoliko godina, to naravno sve ne dolazi preko noći. Mnoge su aktivnosti iza ovoga, a one koje su vrijedne za istaknuti su popularizacijske aktivnosti o kojima ću vam reći nešto više na sljedećim slajdovima. Možemo biti zadovoljni s time da evo su podaci od prije 3 godine, da je FER zapravo interes za FERom, ovo vam je prvi izbor, znači na maturi, na državnoj maturi gdje brucoši mogu birati po prioritetu koji fakultet žele upisati, odnosno koji studij, da zapravo interes za FERom je gotovo dvostruko veći nego što je naša upisna kvota. Neko bi rekao dakle, da mi možemo komotno sa 650 koliko upisujemo brutoša dići ovu kvotu na 1000 ili ne znam i više, ali zapravo to je istina i mi bismo doista mogli upisati više brucoša, međutim druga je sad stvar koliko bi od njih
završilo naš fakultet, a s druge strane pitanje je dakle toga da mi definitivno ne razmatramo snižavanje kriterija kako bi netko završio studij. S druge strane, ovo su najnoviji, ono su bili podaci od prije 3 godine, a ovo su podaci iz listopada 2020. godine, da evo, prema podacima iz školskog e-rudnika, to je jedan sustav, portal kojeg se može pristupiti, učenici s najboljim prosjekom na maturi su upisivali upravo naš fakultet i sa prosjekom ocjena s mature 4,13. To se može evo vidjeti upravo i sa tog portala. Znači, evo, 4,13 prosjek ocjena na maturi, a opći uspjeh prosjek ocjena 4. razreda 4,77. Sljedeća je farmacija, pa edukacijsko-rehabilitacijski, pa medicinski fakultet itd. Evo, to je par primjera. Ovo vam je znači primjer kako naši ljudi sudjeluju u postupku privlačenja najboljih brucoša kroz sustav, kroz naš zapravo program službeni koji se zove ŠUZA, iz škole u znanosti i akademsku zajednicu, program popularizacije znanosti i našeg fakulteta među mlađom populacijom, gdje ne idemo samo prema srednjim školama, nego i prema osnovnim, pa čak i vrtićima, da se čuje za nas, da vide šta se kod nas radi i da na taj način zapravo ih privučemo, one najbolje da dođu k nama. I da interes za FER-om naravno bude što je moguće veći. Ne samo znači, da bismo privukli najbolje, nego da bi se taj interes povećao i iz demografskih razloga, jer demografska situacija u Hrvatskoj, kao što znate, nije baš najsjajnija i definitivno pada broj onih koji mogu upisivati FER, a to najbolje vidimo po primjeru 18-godišnjaka. Ja nas ne zanima naravno koliko ima rođene djece svake godine, ali ako gledamo broj 18-godišnjaka, onih koji, a to znamo u sljedećih barem 10 godina koliko ćemo u Hrvatskoj imati 18-godišnjaka, taj broj će drastično pasti i u godinama koje su pred nama. Dakle, definitivno i da imamo isti interes za FER-om kao što ga imamo u ovom trenutku, broj bazen, da tako kažem, ljudi koji nas mogu upisati će se smanjiti. Ovo je primjer, slika ova koju vidite, dan FER-a u Miocu, znači u 15. gimnaziji, jednoj od, dakle, definitivno najbolje srednje škole što se tiče matematike, fizike i informatike u Hrvatskoj, gdje imamo već nekoliko godina tradicionalno dan FER-a u Miocu. Ovdje je posjet djece, dakle, upravo na FER-u, jednom od zavoda naših, također evo radionice sa djecom, pa imali smo i posjet, ovo je bio dan otvorenih vrata kod predsjednice Republike Hrvatske, upravo vezan uz STEM, gdje je cijela naša ekipa ovdje. Zanimljivo, evo ovdje imamo i Matiju Srbića, koji je nam je danas naša tehnička podrška za ovaj okrugli stol. A tada je bio jedna od osoba koja je bila dio našeg spoka, o čemu ću govoriti kasnije, dakle našeg, ajmo reći, našeg inkubatora FER-ovog. Što se tiče suradnje FER-a s gospodarstvom, od 2013. do 2017. godine imali smo suradnju sa preko 400 poduzeća, a u ovom popisu od 25 institucija vidite značajniju suradnju od 2017. do 2018. Ne samo s gospodarstvom, nego i sa nekim državnim institucijama. Znači za zadnje jedno, dvije, tri godine složeno u ovom slučaju, znači abecedno, ne po nekim financijskim sredstvima i bili broj projekata, nego abecedno. Znači ovo su institucije s kojima smo imali značajniju, znači, suradnju u nekom posljednjem periodu. Što se tiče novaca, znači financijskih sredstava, suradnja s gospodarstvom se kretala od 7. do 15. godine, evo kao što vidite, u nekoj razini od 6 do 10 milijuna kuna. Nakon toga ovdje bi bilo i vrijeme recesije i tako dalje, ali zapravo smo tu bili dosta stabilni. Ovo je bilo inače kraj mandata dekanstva profesora Mornara. Tu je bio mandat profesora Perića u kojem sam ja sudjelovao dok je on bio dekan kao prodekan za znanost. Ovo je 14. do 18. 14. ajmo reći 17. 18. negdje period moga dekanstva i onda nakon toga već zadnje 2 godine period dekanstva profesora Gledeca.
možemo vidjeti da zapravo u zadnje vrijeme, pogotovo ove godine, ovo su podaci koji vidite 2020, a to su aktualni podaci, dakle godina još nije završena, mi smo sada, znači ovdje govorimo o akademskoj godini, znači 1. listopada 2019. do 30. rujna 2020. Znači tu je situacija 20 milijuna kuna. Dakle, ova pandemijska godina ili godina zahvaćena ovom korona krizom zapravo za nas je djelo bila jako dobra, ali to je jedan razlog da smo tu bili uključeni u jedan projekt koji je donio veća financijska sredstva, ali bez obzira na to i bilo je i mnogih drugih. Prema tome možemo reći da smo zadovoljni sa ovom godinom u odnosu na prošle godine pogotovo. U svakom slučaju taj dosta dobar je oporavak. Govorimo o suradnji s gospodarstvom, ne o projektnoj suradnji, znači ne o europskim fondovima, ne o IRI projektima u kojima sudjeluje gospodarstvo, nego izravnim, direktnim dogovorima između naših partnera iz gospodarstva i Fakulteta elektrotehnike i računarstva. Ako govorimo o projektnoj suradnji, nekadašnji BICRO proof of concept projekti, tu smo dobili ukupno 32 projekta kroz različite pozive, približno 7,1 milijuna kuna. Nisu to bili značajni projekti velikog iznosa financiranja, ali bez obzira na to bili smo držali gotovo 30, 40 pa i 50% dobivenih projekata kada su ti pozivi bili raspisivani. Znači, zašto sam ovo istaknuo? Tada je te pozive raspisivao BICRO, dakle Poslovna inovacijska agencija Republike Hrvatske, gdje je bilo nužno imati odgovarajuće partnere iz gospodarstva kako bi se pristupilo i prijavi uopće ovog projekta. Što se tiče starih IRI projekata, znači izdvajam samo projekte gdje imamo partnere iz gospodarstva, dakle to su bili prvi projekti krajem 2014. godine iz poziva Jačanje kapaciteta za istraživanje, razvoj i inovacije, u okviru operativnog programa regionalna konkurentnost iz Europskog fonda za regionalni razvoj financirano, odnosno sufinancirano, i ti su projekti bili namijenjeni jačanju konkurentnosti hrvatskog gospodarstva. Vrijednost tih projekata bila je 2,7 milijuna eura, a uvjet je bilo naravno sudjelovanje partnera iz gospodarstva. Tu su bila dva veća poduzeća, odnosno institucije, Končar institut za elektrotehniku i Ericsson Nikola Tesla, te dva manja, odnosno srednja, SD Informatika i Locus. Dakle, to su četiri poduzeća, četiri projekta koje smo tada imali, a možete i vidjeti da je onda 4 od 19, znači što je isto tako jako dobar postotak u odnosu na ostale projekte koji su bili prihvaćeni u tom pozivu, dakle prvih, nazovimo to, starih IRI projekata. Novi IRI projekti, odnosno na ovom slajdu napisano novi FRR projekti, dakle financirani iz Europskog fonda za regionalni razvoj, možemo vidjeti zapravo da je prijavljeno 119 projekata. Ovdje vidite po kategorijama IRI, IRI 2, dakle novi IRI, IRI 2, STRIP, UZI, onda koliko je od njih prihvaćeno po pojedinim kategorijama, a u postupku evaluacije još 35, IRI 2 i svi iz STRIP-a, dakle ovih 10. Odbijen nam je 21 projekt, 3 IRI-a, 15 UZI-a. I sada situacija sa prihvaćenim projektima je da je ukupno financiranje projekata, ono što smo dobili za FER 172 milijuna kuna, od toga znači je sufinanciranje FER-a 23 milijuna kuna, a samo za osoblje znači ide oko 130 milijuna kuna, dakle 130 milijuna kuna od 172. Šta znači to za osoblje? To znači za zapošljavanje, za plaće. Prema tome, ogromna količina, veliki postotak ovog iznosa s tih projekata je zapravo za zapošljavanje. I to je i razlog, to će vam reći dekan u svojem predavanju sljedećem, da na fakultetu u ovom trenutku zapravo mi imamo gotovo trećinu, ako ne i više, onih koje smo mi sami zaposlili. Znači fakultet ima preko 600 zaposlenika, od toga 250, ako ne i više, onih koje smo mi zaposlili, prije svega dakle na takvim kompetitivnim europskim projektima, financiranim iz obzora 2020 ili ipak iz strukturnih fondova. Ako se vratimo 10 godina unazad, mi možemo reći da je tada ukupna vrijednost projekata koji su se odvijali na FER-u bila oko 15 milijuna kuna, a imali smo oko 500 i nešto zaposlenika, 380 je negdje bilo istraživača i profesora.
A danas zapravo godišnja vrijednost projekata koji se izvode na FAIR-u je 15, čak, pa možemo reći čak do 20 puta veća nego što su vrijednosti projekata dakle prije 10 godina, a u tih 10 godina, znači broj zaposlenika se nije povećao, povećao se za nekakvih, znači možda jedno 15%, znači, a broj vrijednost projekata se povećala 15 puta. Prema tome to možete vidjeti da možemo biti izuzetno zadovoljni takvim rezultatom. Par riječi još o ovom rezultatima novih FRR-ova. Ovo je ukupno stanje u kojem možete vidjeti zapravo izuzetno dobre brojke, da 52% projekata je prihvaćeno, znači od tih četiri kategorije koje sam vam pokazao, odbijeno je tek 18%, 30% postupka evaluacije. Ovo je izuzetno dobra brojka, 89% naših IRI projekata je prihvaćeno, 11% tek odbijeno. To je jako dobar rezultat, posebno ono ako gledamo da na razini europskih projekata je prolaznost puno, puno manja, čak bi rekao suprotna, točno suprotno ovome, inverzno ovom stanju. A što se tiče IRI 2 projekata, već sada imamo jako dobru prolaznost, 47 projekata, a 53% je u postupku evaluacije. Sad koliko će od toga biti odbijeno, kažem, to ćemo još vidjeti. Ako pogledamo stanje s projektima na fakultetu, ali svim, ne sada samo gospodarskim, u zadnjih nekakvih možda i 12 godina, od 2019. do 20. onda možete vidjeti dakle, taj uzlazni trend, pri čemu crveni stupci označavaju međunarodne, a plavi domaće projekte. Dakle, ovdje govorimo o apsolutnoj vrijednosti, znači o broju projekata, ne o novcima. Znači, govorimo o čistoj brojci. Projekti koji su započeli, ono su bili svi projekti, a ovo su projekti koji su započeli u razdoblju dakle, jedne akademske godine. Znači, neki projekti započnu, neki završe. Ono prije prethodni slajd je bio zbroj onih koji su bili u tom trenutku koje smo u tom trenutku zapravo prijavljivali. Ovo su oni koji su započeli, a ovdje imamo projekte koji su se odvijali ukupno u tom razdoblju. Opet imamo dakle povećanje iz godine u godinu. Ako pak gledamo financijska sredstva, onda započeti projekti, evo ovdje možete vidjeti da se u ovoj zadnjoj akademskoj godini zapravo broj iznos povećao, odnosno iznosi 120 milijuna kuna. Govorimo o projektima dakle koji su započeli ove akademske godine. S druge strane, ako pogledamo projekte koji su se provodili ukupno u pojedinoj akademskoj godini, mi smo ove godine na vrijednosti projekata 338 milijuna kuna. Znači, svi projekti koji se u ovom trenutku izvode na FAIR-u, to je njihova ukupna vrijednost. I vidite, dakle, apsolutno dakle, jedan uzlazni trend, ali danas. Evo, često neko, ako govorimo o koronavirusu, mogli bismo u šali reći kao da je ovo eksponencijalni rast. Naravno da nije, ali evo, neko bi to možda, ko bi htio raditi paniku, rekao da se radi o eksponencijalnom rastu. Ovdje naravno u ovom slučaju nema panike. E sada, da bismo postigli takvo prijavljivanje projekata, da bismo postigli takve rezultate vezane uz prijave i dobivanje projekata, još u doba profesora Perića kao dekana, uspostavili smo pravilnik o programima za poticanje istraživanja i inovacija kojim zapravo želimo potaknuti naše djelatnike da se poveća kvaliteta istraživačkih aktivnosti i da se poveća istraživačka produktivnost zapravo cijelog fakulteta. Taj pravilnik definira nekakvih 4-5, nekad je bilo 5, sad smo to slavili u 4 programa. FAIR Start, FAIR Publikacija, FAIR Patent i FAIR Projekt. FAIR Start je program uspostavne potpore za docente kojim osiguravamo određena početna financijska sredstva za osobu koja je dobila ugovor, da kažem, na neodređeno, dakle u znanstveno-nastavnom zvanju docent, kako bi taj docent mogao započeti neka ona svoja osnovna istraživanja i neke prijave na projekte i ostale aktivnosti. FAIR Publikacija je program za poticanje istraživačke produktivnosti kojim nagrađujemo ljude koji objavljuju značajne istraživačke, odnosno znanstvene članke u međunarodnim časopisima visokog faktora odjeka. Potom FAIR Patent, program za poticanje izrade izuma zaštićenih patentom i konačno FAIR Projekt.
program za poticanje pripreme prijedloga međunarodnih projekata. Zanimljivo, Ministarstvo znanosti i obrazovanja, dok je ministrica bila Blaženka Divjak prije nekih 2 godine, sličnu stvar su donijeli na razini Hrvatske da nagrađuju uspješne projektne prijave sa određenim financijskim sredstvima, dok smo mi sa ovim našim pravilnikom zapravo počeli prije sigurno nekakvih, ako ne i možda nekakvih 8 godina. FAIR projekt je zanimljiv u tome što u nekakve 4 kategorije zapravo imamo osigurano financiranje našim istraživačima, a to je ovisno o tome je li projekt uopće prošao recenziju. Znači, ako je dobio pozitivnu recenziju, ne znači da je i prihvaćen, pa ako je onda projekt zapravo nije prihvaćen, a mi smo partneri ili koordinatori, to je znači to su 2 opcije, projekt nije prihvaćen, ali pozitivno recenziran, a mi smo partneri ili koordinatori, to su neodređena financijska sredstva, a naravno veća ako je projekt financiran i ako smo mi, dakle, partneri, odnosno koordinatori. Najbolja, naravno, situacija je da smo mi koordinatori, da je projekt započeo s financiranjem, to donosi najveća financijska sredstva prijavitelju, odnosno našem istraživaču koji je dobio takav projekt. Rezultat toga ste vidjeli. I sada još par riječi vezano uz Centar karijera FAIR-a. To je posebna jedna, ajmo reći, jedna organizacijska jedinica unutar našeg fakulteta, osnovana 2015-16. godine, koju smo osnovali vlastitim, da kažem, sredstvima, vlastitim snagama, bez ikakvih sufinanciranja i potpore, bilo iz europskih ili iz državnih sredstava. Taj centar karijera kojega vodi naš profesor Hrvoje Đapo, radi Iva Gospodnetić njemu, a odnedavno i Matija Srbić, evo koji je tu s nama danas, te sada i Nikolina Relić i još jedna kolegica koja mijenja Ivu, zapravo je napravio izuzetno dobru stvar, jer smo kroz taj centar karijera zapravo stvorili jedan interfejs, jedno sučelje između fakulteta, naših profesora i studenata i gospodarstva. Znači, na ovaj način sada i naši gospodarstvenici znaju kome se mogu obratiti, kako bi se povezali sa najboljim studentima, kako bi se predstavili unutar fakulteta, a i naši studenti i profesori znaju na koji način najbolje pristupiti našem gospodarstvu ako ih se hoće povezati bilo u nekom studentskom ili nekom drugom smislu. Sve aktivnosti prijašnje sada su integrirane, znači, a koje su vezane uz ovu tematiku koju sam opisao. Job fair, o tome ću reći nešto više kasnije, vidjet ćete, career speed dating, ajmo reći brzopotezno predstavljanje studenata budućim poslodavcima i predstavljanje brzo budućih poslodavaca studentima. Potom stručne prakse ili nekadašnje ljetne prakse, to su sve aktivnosti koje je Centar karijera integrirao. Oglasi za posao, studentsko poduzetništvo, imam poseban slajd o tome, startup, bootcamp, vještina upravljanja karijerom koja je uvedena u studijski program, znači ajmo reći jedan predmet koji je uveden u studijski program FAIR-a, i jedan Erasmus projekt koji se zove Crossing the Gap Startup Education and Support for PhD Student Researchers and Scientists, koji je zapravo svojevrsno proširenje programa SPOK prema startup edukaciji istraživača profesora, najbolje ocijenjen program na Erasmus strateškim partnerstvima u Hrvatskoj od čak 18 prijava. Što se tiče startup bootcampa, tu sam htio reći da se ovdje, dakle, radi, nemam slajd pa ću vam samo reći, o zapravo jednoj dvodnevnoj startup edukaciji za istraživače, znanstvenike i profesore, dakle, znači ne za studente. Cilj tog startup bootcampa je predstaviti mogućnosti za komercijalizaciju rezultata znanstvenih istraživanja, zatim potaknuti nekako poduzetničko razmišljanje kod istraživača, profesora i znanstvenika, educirati našu cijelu ovu, ajmo reći, akademsku zajednicu o osnovama razvoja startupa i tako dalje. Ono što je bitno da se on provodi u organizaciji ne samo FAIR-ovog centra karijera i u našeg SPOK-a, odnosno studentskog poduzetništva u centru karijera, nego i inovacijskog centra Nikola Tesla, čiji je ravnatelj profesor Nedjeljko Perić i koji je, dakle, inovacijski centar Nikola Tesla, suorganizator ovog okruglog stola. Ono što, dakle, hoću reći o Job Fairu još, dakle, ovo je par slika sa Job Faira,
koje naravno možemo samo s nostalgijom se danas sjećati ovakvih gužvi. Nadamo se da ćemo takve gužve uskoro već i sljedeće godine 2021. ponovno vidjeti u prostoru našeg fakulteta, gdje doslovno nema hodnika koji nije ispunjen sa predstavnicima naših partnera iz gospodarstva koji su u potrazi za najboljim studentima. Da vidite kakva je situacija sa job fairom. Dakle, dok nije postojao SPOK, dok nije postojao centar karijera fera, dok nije ustanovljen, zapravo to je bilo sve u organizaciji XETA i u manjem opsegu, ali onda nakon toga, dakle, slijedi ogromna ekspanzija. Kad se stvari sustavno rade sa izvrsnim ljudima, onda neizostavno imamo dobre rezultate. A to je ovdje, dakle, brojka od gotovo 140 poduzeća, gdje doista moramo stati na ovom broju jer nemamo dovoljno hodnika na koje možemo smjestiti štandove da se naša poduzeća predstave studentima. Dakle, ovo je brojka prijavljenih poduzeća, a ovo je brojka odabranih poduzeća. Dakle, tu smo negdje na 115, nam je limit. Zašto je ovo žuto označeno? Jer to je 2020. godina, ova naša pandemijska, kad smo morali umjesto job faira organizirati job fair meetup, pa smo ipak kroz neki drugi oblik suradnje uspjeli, dakle, ipak i održati taj naš job fair. Ovo su primjeri iz Career Speed Datinga kojeg sam bio spomenuo. Dakle, još jedna od aktivnosti gdje možete vidjeti ponovno da imamo dobru situaciju. Dakle, 16. godine 30, a sad se negdje krećemo oko 40, čak bliže 45 poduzeća koja su odabrana za CSD. SPOK, studentsko poduzetništvo u centru karijera kao poseban program, gdje imamo timove naših studenata koji imaju sustavnu potporu u tome da svoje poduzetničke ideje razvijaju. A ono što je treba ovdje reći, da je često dobro pitanje što je to zajedničko, na primjer, firmama, evo, Dell, Dropbox, Facebook, Google, Microsoft, Reddit, Snapchat, WordPress, Yahoo. Znači, sve to što sam nabrojao, te firme za koje ste ili poduzeća za koje ste čuli, zajedničko je da zapravo svi te firme ili ti brendovi danas zapravo osnovali su studenti, upravo studenti. I u razvijenim zapravo zemljama ili ekonomijama koje su temeljene na znanju i inovacijama, a Hrvatska doista valjda hoće biti takva, poznato je da zapravo najkreativnije ideje, najveća energija dolazi upravo od studenata. U Hrvatskoj mi znamo da se startup scena razvija i raste broj inkubatora i akceleratora, to smo svjesni toga, ali i dalje zapravo nemate, ja gotovo da nema, jednog inkubatora, jednog mjesta na koje će davati sustavnu potporu studentima u okviru njihovih institucija, znači ne negdje drugdje, nego na samoj instituciji, znači da gdje će se stvarna nekakva opipljiva potpora dati tim studentima u njihovim prvim, recimo, poduzetničkim koracima, jer zapravo morate uzeti u obzir to da su njihove studentske obveze i ritam života nisu usklađeni s dinamikom klasičnih, kako bismo rekli, poslovnih inkubatora i akceleratora. Dakle, oni su prije svega namijenjeni nekim poslovnim korisnicima, osobama koje nisu studenti. U Sjedinjenim Američkim Državama udio studentskih inkubatora pri sveučilištima je oko 20% bio 2016. godine. U 2006. godine, 2012. godine, znači 6 godina kasnije, 30% imamo studentskih inkubatora u Americi. 2016. u Americi je 42% studentskih inkubatora na sveučilištima. Prema tome, ako oni tako imaju ekspanziju broja studentskih inkubatora, kod nas valjda SPOK jedini u Hrvatskoj, znači vidimo da tu nešto ne štima. Odnosno, mi možemo biti sretni da na FER-u imamo takav studentski inkubator, pa smo i na ovom području, pod navodnicima, oaza, kao u odnosu na ostale institucije u Hrvatskoj, gdje zapravo dajemo, evo, kao što kažem, već nekoliko godina za redom potporu ovakvim studentskim timovima, i to je konkretno stvar koju Matija Srbić, ovdje prisutan, sada aktivno vodi, i opet vidimo značajni porast. Evo, ove godine imamo čak 9 timova, 36 studenta i održanih radionica 16, iz čega onda proizlaze konkretne ideje, prototipi, inovacije itd. Stručne prakse, bez obzira na ovakvu situaciju, evo, 315 prijava smo imali programa u poduzeću ove godine, ona poduzeća koja su ponudila praksu 89, ponuđene teme 246, 420 ponuđenih mjesta i broj studenta u praksi 171.
Evo, to bi bilo to i još zadnje na samom kraju, a najvažnije, htio bih istaknuti da mi na fakultetu smo osnovali i započeli prvo sa projektom prije 8 godina pod nazivom Inovacijski centar, da bismo onda iza toga osnovali ustanovu pod nazivom Inovacijski centar Nikola Tesla, čiji je ravnatelj profesor emeritus Nedjeljko Perić, i predstavlja ta ustanova jedno glavno mjesto i jedan, dajmo reći, strateški kapitalni zapravo projekt za nas, u kojem povezujemo znanstvena istraživanja, inovacije i komercijalizaciju. Ustanova koja je u ovom trenutku u raznim kategorijama ima gotovo 50 zaposlenika, ustanova koja se do sada izvodi velik broj međunarodnih projekata, taj brojka velika se kreće od nekoliko desetaka međunarodnih projekata, većinom financiranih iz obzora 2020 Europske unije, a koja su usmjerena na područje inovacija, dakle ta inovacijska komponenta, za razliku od ova istraživačke, kakvi projekti se većinom izvode kod nas baš na fakultetu, a ne u ustanovi ICENT. Za ICENT je također vrijedno reći to da je to jedno mjesto, dakle, koje mi želimo i dalje razvijati i izgraditi posebnu zgradu pored fakulteta i zaposliti u doglednoj budućnosti čak u planu do 300 doktora znanosti, zadržati ih u Hrvatskoj da ne ode izvan Hrvatske, i da to postoje jedno mjesto koje će, možemo reći, premostiti taj jaz koji postoji, jedan prostor koji postoji između našeg gospodarstva i znanstvenih istraživanja, i jedno mjesto na kojem ćemo pomoći tome da naše doktorske disertacije i ona istraživanja koji naši doktorandi završe stjecanjem doktorata znanosti ne završena objavom članka na nekoj znanstvenoj konferenciji ili nekom časopisu i izradom doktorske disertacije, već da to bude pretočeno u konkretni prototip, inovaciju, i nakon toga novo poduzeće, novu tvrtku koja će zapošljavati ljude u Hrvatskoj. Evo, to bi bilo sve od mene. Ja sam možda malo odužio, ali mislim da i dalje smo tu negdje u ovom vremenu. Hvala vam svima na pozornosti i sve vas srdačno pozdravljam. Hvala profesoru Grgiću. Malo je produžio ovo, malo je zapravo i poprilično veliko. Ali u svakom slučaju vrlo vrijedne informacije koje vjerujem da će dobro poslužiti svima koji nas slušaju, odnosno gledaju. Uspjeli smo u međuvremenu se povezati sa gospođom Bačalić iz Ministarstva rada. Meni bi bilo logično da sada profesor Gledec održi svoje predavanje, koje sigurno neće biti dulje od 20 minuta, jer je vezano u predavanje profesora Grgića. Ja bi onda ipak sada preferirao da profesor Gledec održi svoje predavanje, a iza toga slijedi gospođa Bačalić. Može, samo kako da dobijem svoju prezentaciju da je svi vidite. Ja sam naime računarac, pa mi baš nije jasno kako te stvari funkcioniraju. Vidimo je. Vidite? E, odlično, onda super. Evo, to je tako, kad imate prethodnika koji priča prije mene, on koji je još k tome bio dekan, pa onda ja mogu komotno... Samo malo. Ajde. Dakle, malo sam ostao ovdje zatečen i ja brzo si uletio. Prvo da kažem... Ajde, baš morate. E pa da, pa moram. Da, ovo sluša širi auditorij. Dakle, profesor Gordan Gledec je aktualni dekan Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, a inače je redoviti profesor na Zavodu za primijenjeno računarstvo. Njegov znanstveni i nastavni interes vezan je uz tehnologije interneta, World Wide Weba, sigurnosti na internetu, uporabljivost weba, interakciju čovjeka i računala, te obradu prirodnog jezika. Profesor Gledec je evo sad nedavno stupio u svoj drugi dekanski mandat. Naravno da je u dosadašnjem radu na FER-u obavljao mnoge značajne uloge u raznim povjerenstvima i odborima. Evo sada gospodine dekane, izvolite sa prezentacijom. Hvala. Evo, nadam se onda da me čujete i da vidite ove slajdove.
Pozdrav profesoru Periću i svim predavačima i onima koji nas sad slušaju. Kao što sam rekao, Mislav je kao pravi prethodnik na mjestu dekana 80% onog što se ja namjeravao reći već rekao, pa mi ostaje da čisto naznačim nekakav pogled što ćemo u budućnosti raditi, kako vidimo ovo vrijeme koje je pred nama. Isto tako da se malo osvrnem na neke stvari, neke brojke koje je spominjao, pa da još malo pojačam dojam s još nekim točnim, suvremenim brojkama koje su zapravo prilično svježe vezane uz broj zaposlenika. Dakle, nažalost je ovaj okrugli stol online. Ja moram priznati da meni ovo online, nadam se da to novo normalno neće postati. Normalno da je ovo jedna od zadnjih prilika kad ovako radimo. Nema gore stvari nego pričati u kameru, biti sam u sobi i ne vidjeti ljude. Nadam se da se tu svi slažemo i da ćemo prvom prilikom se naći i uživo razgovarati. Dakle, vjerojatno i vama prilično blesav osjećaj ovo što se upravo događa. Dakle, koji su izazovi pred FER-om? Da bismo govorili o izazovima, prvo bi bilo dobro reći što je FER. Danas Mislav je dao dobar pregled onog istraživačkog dijela i stručnog dijela nekakve gospodarske suradnje, istraživačke suradnje i naših istraživanja. Ukratko, obično kad mi dođe neka delegacija strana ili domaća, nekoliko osnovnih rečenica o FER-u, dakle studenti, naši studenti, vidjeli ste i iz Mislavovih grafova da je to ono najbolje što Hrvatska u ovom trenutku ima. Dakle, top 1000, pa pola naše kvote je top 1000 i matematičara i fizičara, dakle vrhunski studenti koji studiraju na preddiplomskom, diplomskom, poslijediplomskom, doktorskom, odnosno poslijediplomskom, specijalističkom, 6 specijalističkih studija, dakle od preddiplomskih studija elektrotehnike, informacijske tehnologije, računarstvo, na 3 godine diplomski studij imamo elektrotehniku, informacijsku tehnologiju, računarstvo i informacijsko komunikacijsku tehnologiju, a onda doktorski studij elektrotehnika, računarstvo i još 6 specijalističkih studija koje neću detaljno spominjati, postoje naravno informacija o njima na našem webu, neki su i po 12 godina stari, a imaju ovih novih, na primjer, tehnologije o osiguranju, to nam je prilično friški studij koji ove godine upisuje prva generacija studenata. Dakle, ukupno 3200 studenata na preddiplomskoj i diplomskoj razini, 500-tinjak studenata na poslijediplomskoj razini, dakle impresivna brojka. Moram intervenirati, tvoja priča ne prati slajdove. Moj slajd je samo jedan, ovo što piše na slajdu to je to, nemam grafove, nemam ništa, tako da prati prilično dobro. Dobro. Sve u redu. Ne treba biti previše slajdova, dakle dobro je i slušati malo, ne samo gledati slajdove. Dakle, to je što se tiče studenta, što se tiče studija. Što se tiče zaposlenika, Mislav je malo zastarjele brojeve dao, evo upravo kad gledamo malo našu kadrovsku statistiku, 670 zaposlenih. 1.9. odnosno 1.10. je bilo 600. Dakle, u 2 mjeseca smo se povećali 10%, dakle to je primarno broj istraživača na IRI projektima. 2/3 muškaraca, 1/3 žena za one koje vole ove rodne statistike. Prosječna starost je 39 godina zaposlenika na FER-u. Od toga imamo gotovo 300, nešto malo manje od 300 zaposlenih na vlastitim sredstvima, dakle na projektima, znači to je 380 ih je na COP-u, dakle na državnim sredstvima, a ovo ostalo gotovo 300 zaposlenih na sredstvima projekata, projektne i gospodarske, istraživačke gospodarske suradnje. Dakle, jedan prilično dobar kadar. Imamo 200 nastavnika od docenata na više, a administrativnog osoblja, ono što je isto interesantno, prije 50 godina smo imali 10-ak administrativnih zaposlenika manje nego danas. Danas koliko puno više ljudi imamo zaposlenih, a gotovo jednaka administrativna potpora, dakle tu smo prilično dobro iskoristili naše resurse. E sad, o istraživanjima i stručnoj djelatnosti Mislav već prilično opsežno priča, pa recimo da sam da onih 10 minuta koje vam potrošio viška i ove koje ja neću potrošiti, tako da smo prilično ekonomični u tom pogledu. Dakle, to je FER danas u kratko, pa onda ono što je problem, Mislav je pokazivo tamo
statistike naših studenata. Evo, nadam se da ovdje vidite, vidite li ovaj graf. Odlično. Dakle, ovo tu je kretanje 18-godišnjaka u Hrvatskoj, projekcija do 2060, a sve što je tu oko 2038, to se već dogodilo. Dakle, očekuje nas do 2022. pad. Dakle, negdje je bilo prije dvije godine nekakvih 48.000 18-godišnjaka, u četiri godine pad na 40.000. Dakle, manje djece je rođeno, a puno više, ponešto djece je i otišlo izvan Hrvatske. Ako istovremeno pogledamo projekciju 65 na više, onda vidimo, evo, stavit ćemo 98 recimo za Manolića, doduše on će imati 120. Ovdje vidimo koliko raste broj onih koji bi trebali dobivati mirovine koje će im osigurati ona padajuća generacija. Dakle, ovo tu je jedan od glavnih razloga zašto mi se okrećemo studijskim programima, provođenju studijskih programa na engleskom jeziku. A već je akreditiran naš preddiplomski studij na engleskom i trebali smo upisati ove godine prvu generaciju, takvi su bili planovi do proljeća, međutim došla je korona i onda su se ti planovi odgodili za godinu dana, tako da vjerujem da ćemo sljedeće godine u 10. mjesecu upisati prvu generaciju preddiplomskih studenata studija na engleskom jeziku. Predvidivo je da bismo držali grupu od 80 studenata, odnosno tu bi bilo 30 studenata na elektrotehnici, informacijskoj tehnologiji i 50 studenata bi bila kvota za računarstvo. Dakle, to je jedan ovako početak, pa ćemo onda vidjeti kako ćemo dalje razvijati taj studij. Dakle, to je ono što nas čeka. Mi smo već sad počeli kroz mentoriranje sveučilišta u osnivanju Algebra provoditi taj takav jedan studij za manju skupinu studenata u postupku u kojem Algebra postaje sveučilište, a FERU je mentorska institucija. Također ćemo napraviti istu stvar sa diplomskim studijskim programima iz elektrotehnike i računarstva i taj naš studijski program je ovog trenutka negdje na putu između sveučilišta i ministarstva, odnosno AZO-a, kako bismo dobili dopusnicu za pokretanje studija. Sve procedure na sveučilištu smo prošli. Program je dobro ocijenjen, kako je bilo za očekivati, i onda očekujem da bismo na jesen započeli i s tim studijskim programom. Sljedeće jeseni i naša generacija koja je upisala novi studijski program FER 3 prije 3 godine, također će upisati ovaj novi diplomski studijski program koji će paralelno krenuti i na hrvatskom i na engleskom. A ono što je ovdje posebno je da je ovaj program provođen u sklopu poziva internacionalizacije visokog obrazovanja, koja je dio operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 14. do 20. Projekt uspješno priveden kraju i rezultirao je gotovo pa prihvaćenim studijskim programom. Dakle, na formalnost dobivanja dopusnice je još pred nama, ali tu ne očekujemo bilo nikakve poteškoće. Dakle, to je ono što se tiče studija. Tu je još i jedan diplomski studijski program unutar programa Erasmus Mundus Joint Master Degree Intelligent Field Robotic System, gdje je, dakle, u sklopu Erasmus programa je prijavljen jedan diplomski program kojem je cilj onda razviti nove stručnjake u polju robotike. Dakle, taj studij ćemo provoditi u suradnji sa sveučilištem u Gironi, Španjolskoj, i sa sveučilištem iz Mađarske. Dakle, ta tri sveučilišta, pa će onda studenti nešto pojedine elemente, pojedine dijelove nastave birati na kojem sveučilištu će studirati. Dakle, još jedan doprinos mobilnosti koja je inače proklamirana kao strateški cilj u strategiji znanosti obrazovanja Republike Hrvatske od prije nekoliko godina. Dakle, to je vezano uz naše studijske programe. Ono što je tu dodatno, recimo, problem s kojim smo suočeni, to je pronalaženje kvalitetnih zaposlenika, pa je taj headhunting jedan problem s kojim ćemo se suočiti, s kojim se suočavamo, to je kako pronaći najbolje istraživače. I to u uvjetima u kojima
djeca, hajmo ih nazvati djecom, koja završe fakultet, završe diplomski studij, koji imaju puno bolje sigurno ponude za zapošljavanje i puno bolju perspektivu što se plaća tiče u gospodarskom sektoru, dakle u nekim firmama, poduzećima, bilo to startupovi ili velike kompanije. I uvijek je to teško naći kvalitetnog kandidata koji bi za puno manje novce bio raditi, ali na drugoj vrsti problema u jednoj sveučilišnoj okolini. Srećom, još uvijek ih nalazimo, sve teže i teže, pa je onda nekakav cilj osnažiti naš centar karijere, našu kadrovsku službu koju bi onda omogućavali i nudili voditeljima projekata uslugu pronalaska kandidata za radno mjesto, ovisno o tome što projekt konkretno traži, dakle malu profesionalizaciju human resourcesa koje bi trebalo uvesti da pronađemo najbolje kadrove. Inače, uglavnom zapošljavamo naravno studente FER-a, to je ono što u razvijenom svijetu nije običaj, taj inbreeding, međutim u zemlji u kojoj živimo ali ne možemo baš birati previše, pa onda je to tako silom prilika zadano. U ovom trenutku imamo, osim naših istraživača, imamo mi i stranih stranaca, to se zadnjih mjeseci javljaju dosta. Dakle, ne postoji natječaj bilo za nastavničko mjesto ili za istraživačko na koje ne dobijemo prijave međunarodne, recimo iz Indije, Pakistana. Nedavno smo zaposlili nekoliko Iranaca, Indijaca, imamo Talijana, imali smo Iračana. Dakle, imamo polako iz cijelog svijeta nam dolaze zaposlenici. Dakle, to je vezano i uz još jedan cilj kojem se moramo posvetiti, dakle, traženje kvalitetnog istraživačkog kadra izvan granica Hrvatske. Očekujemo naravno da kroz ovu našu internacionalizaciju onda dobijemo i ljude iz zemalja iz kojih bi nam mogli doći i studenti, tako da onda imaju i poznate nastavnike, dakle da pravimo i nastavnike, zašto ne bi nastavnike imali izvana, ko kaže da nastavnici moraju biti sve domaći ljudi. Dakle, očekujemo da bi onda i u tom pogledu se u tom smislu mogli imati nastavnički strani kadar, osim istraživača, naravno i ti istraživači mogu sudjelovati u nastavi. Dakle, to je jedna stvar koju ćemo isto tako posvetiti pažnje. Isto tako kroz jačanje naše kadrovske službe, gdje bismo onda napravili jednu podslužbu, ajmo to tako reći, koja bi se brinula o strancima, zaposlenicima, kojima onda naravno treba ishoditi sve dozvole i omogućiti da legalno rade ovdje. Naravno, tu kad govorimo i o strancima i zaposlenicima i stranim studentima, nismo sami u tome, postoje još fakulteta koji imaju i strane studije, ali i strance zaposlenike. Tu bismo naravno očekivali i pomoć državnih organa, posebno MUP-a, koje je sad sa zakonom o strancima novim unio nekakve bolje mogućnosti dovlačenja stranih studenata, ali još ima tu puno problema koje treba riješiti. Dakle, nova zakonska rješenja su na pomolu koja bi onda omogućila da se zapošljavaju stranci. Naravno, trebamo i sa Ministarstvom vanjskih poslova također osigurati da nam netko iz Indije, recimo, lakše dođe, da netko ko u Indiji imamo, dakle, ambasadu i dva konzulata, Indija je prilično velika, pa netko iz Bangalora mora daleko putovati da bi došao do našeg veleposlanstva gdje bi nekakve biometrijske podatke trebao predati za vizu. Dakle, moramo imati suradnju i s našim Ministarstvom vanjskih poslova. Nadalje, evo, Mislav je spominuo naš centar, naš SPOK, studentsko poduzetništvo u centru karijera i naše poticanje studentskog poduzetništva. Iz miljea SPOK-a je također došao prijedlog i radimo na tome da se on što više promovira, da se uspostavi sličan program kao što je uspostavljen za studente, da isto takav program bude za istraživače i znanstvenike, ne samo na FER-u nego i na drugim fakultetima. To je nešto što bi sveučilište možda trebalo raditi, međutim to se ne događa, dakle da onima koji budu dio tog programa, da im se pokaže mogućnosti komercijalizacije njihovih istraživanja i nekako poticanje poduzetničkog razmišljanja. Već nakon same najave tako nečega, shvatili smo da ima dosta interesa, kažem, ne samo na fakultetu, nego i na drugim fakultetima Zagrebačkog sveučilišta, ali mislim da bi se i šire našlo interesa za tako nešto.
Također, FER je sa svojim partnerima ICENT-om, Mislav je govorio o odnosu između FER-a i ICENT-a, pa onda neću pretjerano o tom pričati, mislim da je dovoljno rekao za ovaj format. Dakle, s partnerima ICENT Algebra, Gospodarska komora, HAMAG BICRO, ICER Srce, prijavili smo EDIH, odnosno Europsko digitalno informacijsko središte ili HUB, dakle CroboHub, s vizijom da on djeluje kao glavno inovacijsko središte u ovoj našoj regiji kontinentalna Hrvatska, a onda on bi bio specijaliziran u ključnim područjima europskog digitalnog programa u kojima je FER tradicionalno jak, naravno to je umjetna inteligencija, posebno s našim centrom za umjetnu inteligenciju, zatim naša ekipa iz kibernetičke sigurnosti bi sudjelovala u tome, onda je ekipa koja se bavi računarstvom visokih performansi, dakle tri ključna područja iz DEP-a. Dakle, to je jedna od smjerova u kojem FER ide. Dalje i zapravo zadnje, mi smo se zadnji puta vidjeli, ste da 670 zaposlenih, to je ono što sam rekao u startu, kad je FER dograđivan, onda je bilo negdje 400 zaposlenih, a to je bilo u izgradnji zgrade na Vukovarskoj, zgrade D, koja je izgrađena uglavnom zalaganjem saveznih jugoslavenskih političara, poglavito Ante Markovića, koliko sam čuo iz povijesnih izvora hrvatske vlasti, baš i nisu bile pretjerano zainteresirane da se ta zgrada napravi, dapače, trudile su se obstruirati gdje god su mogli. Dakle, to je bilo zadnje proširenje zgrade, a od tad je poprilično poraslo potreba za prostorom i za naše zavode koji su narasli preko gotovo nikad zamišljenih veličina. Dakle, imamo zavode sa po 80 ili više zaposlenih na istom prostoru na kojima je nekad radilo 30-40 zaposlenih. A iz ovih projekata koje dobivamo, dakle već iz IRI dva projekata, iz evropskih projekata, a onda i razvoj ICENT-a i nekih drugih naših projekata, vidljivo je da prostora će trebati. Imamo neke planove za dogradnju, ali isto tako je bitno ne samo dograđivati zgradu, nego urediti ove prostore u kojima sad živimo i radimo. Nekakve, još za vrijeme Mislavovog dekanstva, nekakve procjene su govorile da bi nam za osnovno uređivanje dvorana u nekakav moderni oblik, ergonomičan, trebalo nekakvih 60 miliona kuna. Naravno da mi takvih novaca nemamo, međutim onda očekujemo pomoć. Najvjerojatnije ćemo se morati kroz europske fondove i snalaziti da bismo osigurali taj prostorno proširenje i uređenje postojećih prostora. Nažalost nam sve više novaca oduzima sveučilište, ne vidimo puno povrata od tih novaca. Dakle, godišnje mi od školarina uprihodimo, trebali bismo 14 miliona kuna, kad sveučilište uzme svoju četvrtinu, onda je to 10,5. Dobijemo jedno 2 za znanstveno, 2 miliona, 2,5 za znanstveno istraživanje i dobijemo, naravno, za plaće novac i kad to sve zbrojimo, mi smo na 50% državnog financiranja, 50% izvanproračunskog, dakle za 50% grijanja, sad u zimskim uvjetima se sami moramo snaći. Evo, u takvim uvjetima još uvijek razmišljamo o budućnosti, o proširenju, o novim izazovima. Evo, pa eto, to, mislim da je to onih moje vrijeme koje mi je bilo na raspolaganju da vam nekako kratko ispričam gdje smo i gdje namjeravamo biti, odnosno što raditi u sljedećem razdoblju. Evo, hvala, ako će biti pitanja, tu sam, pa možemo detaljnije kasnije. Hvala. Hvala profesoru Gledecu, dekanu FER-a. Dakle, dobili ste dosta tih informacija. To se ne odnosi samo na FER-u, to je dakle širi zapravo pogled i na hrvatske neke inicijative. Ja ću sada profesoru Gledecu, dekanu FER-a, postaviti pitanje na koje će on odgovoriti nakon svih prezentacija. Dakle, rekli ste da treba povećati priljev stranih studenata i to ste obrazložili, jel? U Hrvatsku, a naravno i onda i na FER. Pa bi moje pitanje bilo koje su očekivane prepreke na tome planu.
isto tako jedno je za studente, ali isto tako privlačenje stranih istraživača, što je nama iznimno važno, jer kao što ste čuli, na FER-u je puno projekata, na FER-u je isto na drugim fakultetima je također puno projekata, međutim, potrebni su za realizaciju projekata i kvalitetni istraživači. Sada prelazimo na treću prezentaciju koju smo bili predvidjeli da će biti prva, ali imali smo određenih tehničkih problema i hvala Bogu to smo razriješili. I sada najavljujem predavanje na temu uloga javne uprave u kreiranju tržišta rada. Temu će predstavljati gospođa Irena Bačević i gospođa Lana Lukačić. One dolaze iz Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. I samo vrlo predstavim kolegice. Gospođa Irena Bačević je načelnica sektora za razvoj tržišta rada u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Između svih ostalih zaduženja koje ima, radi i na uspostavi partnerstva s obrazovnim institucijama i komorama kako bi se unaprijedilo područje usklađivanja ponude i potražnje na tržištu rada. Također će govoriti na istu temu i gospođa Lana Lukačić, koja je voditeljica službe za praćenje i usklađivanje potreba tržišta rada u istom ministarstvu. Evo, gospođa Bačević će, koliko razumijem, biti prva. Izvolite. Evo, ja vas najljepše pozdravljam. Nadam se da se dobro čujemo. Čujemo se. Ok, ispričavam se što nismo na vrijeme se prikopčali, međutim imamo određena ograničenja u korištenju Teamsa, tako da evo, morali smo malo napraviti neku izmjenu na brzinu. Ono što bi ja danas htjela vam predstaviti je zapravo ne jedna globalna slika našeg ministarstva, nego jedna dosta uska priča, ali zapravo vrlo široka priča i nastavlja se na ove prethodne prezentacije, a to je upravo ta famozna poveznica između tržišta rada i obrazovanja. Naime, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava se bavi brojnim aktivnostima, ali evo naša uprava za tržište rada u kojem imamo sektor tržišta rada i jednu službu koja se bavi povezivanjem obrazovanja s tržištem rada je dosta ključna i nekako vidim dosta aktivnosti koje ste i prethodnici moji spomenuli u ovoj prezentaciji koje mi promoviramo sa pozicije na neki način države. Ono što bi ja danas zapravo govorila je na neki način prikazala neke nove aktivnosti, neke nove potrebe. Sada mi je došao prezentacija, ja bih molila na početak, ako mi može se staviti. Znači, neke nove aktivnosti koje mi obavljamo u kontekstu upravo onog što tržište rada danas jest. Naravno, ono kad ste vi govorili, govorili su moji prethodnici iz konteksta FER-a. Znači, FER ima sjajnu poziciju i to je nešto apsolutno što drugi fakulteti nemaju, što naše obrazovne institucije brojne nemaju, a to je interes, ogroman interes studenata za upis na FER i jednu poziciju u obrazovnom sustavu i na tržištu rada koja je sjajna. Znači, vi dolazite iz jedne pozicije sasvim drugačije nego što možda su druge obrazovne institucije na tržištu rada prepoznate. Ono što mi pokušavamo je na neki način vidjeti što tržište treba i dati input obrazovnim institucijama kako da to realiziraju. Naravno, ovo što vidite i sam na sljedećem slajdu, to su karakteristike tržišta rada. Ću probati, ne otvara mi, sljedeći slajd. Dobro, u svakom slučaju karakteristike tržišta rada, mislim da je kolega Srbić rekao da će mi ovo naučiti. Ali nešto se dešava, dobro. Ovom kolegica Lana dijeli. Lana nema mi dijeliti, kolega će mi dijeliti. Vola bi kolegu Srbića da mi on podijeli. Jer sad smo svi dijelimo i onda nam je nastao sad ovdje problem. U svakom slučaju karakteristike tržišta rada danas su potpuno drugačije. Kao što vidite,
Digitalizacija, vi to najbolje znate, digitalne tehnologije su transformirale sva radna mjesta, uključujući i moje radno mjesto, i potreba je izuzetno velika da se svi skupa prilagodimo takvoj digitalizaciji. Naravno da je COVID značajno tome pridonio i našli smo se svi u situacijama od malih učenika osnovne škole, srednje škole, studenata i svih nas na tržištu rada, da se snažno i brzo prilagodimo digitalizaciji i novim načinima komunikacije. I mislim da smo vidjeli zapravo sve dobrobiti takvog načina, nastojimo naći što najbolje od toga, ali ono što nam je potrebno je radnu snagu što bolje u tom pravcu educirati. Ono što je naša uloga Ministarstva rada, to je zapravo jedan medijator između gospodarstva i tržišta rada, odnosno obrazovnog sustava, i vjerujte mi, ta pozicija je vrlo često vrlo nezgodna, jer s jedne strane imamo obavezu zadovoljiti gospodarstvo, pogotovo kroz naše institucije, Zavod za zapošljavanje i druge agencije, sa radnom snagom, a s druge strane vidjeli ste i sami, radna snaga nije adekvatna. U Hrvatskoj postoji ta određena strukturna nezaposlenost. Što je to uopće strukturna nezaposlenost i kako se ona mjeri i izračunava, sigurno ste se sretali s tim. U svakom slučaju, osim što nedostaje radne snage u određenim zanimanjima, ono što mi primjećujemo da osim što nedostaje radne snage u određenim zanimanjima, radna snaga u tim zanimanjima i nema pripadajuće vještine i kompetencije. Znači, nije samo nedostajuće, nego i to što ti ljudi koji su završili, izašli iz obrazovnog sustava i nalaze se kod nas na tržištu, nemaju kompetencije koje trebaju poslodavcima. To je jako veliki gap i mi ga nastojimo uz sve ostale institucije na neki način prevladati različitim politikama, donošenjem različitih mjera aktivne politike i projektima na kojima od nekih je i FER sudjelovao i sudjelovat će da se nam se još više. Ono što mi koristimo, to su iskustva akademske zajednice, istraživača, ali isto tako i gospodarstvenika. Tako da neprestano surađujemo i sa gospodarskom komorom i obrtničkom komorom i svim asocijacijama poslodavaca, kako bi što kvalitetnije dobili informacije što je to što tržištu treba i da li tu informaciju obrazovnom sustavu. Ono što je vrlo važno reći, da bi uopće mogli napraviti dobre predikcije tržišta rada, moramo razvijati alate. I negdje uloga je danas da vam mi prikažemo koje mi alate koristimo, kako bi dali što bolji input obrazovnom sustavu, ali i svim nama samima pri kreiranju politika, da bi te politike bile utemeljene na kvalitetnim podacima. Ono što bih se samo malo osvrnula na sljedećem slajdu, a to je naša poveznica sa obrazovanjem. Evo, samo kratko mogu vam prikazati ova kretanja na tržištu rada, stanje kako je sada. Pretpostavljam da pratite stanje na tržištu rada, zaposlenost i nezaposlenost. Vidite, na prvom slajdu imamo strukturu nezaposlenosti prema spolu, još uvijek malo prevladavaju žene. Zatim imamo prema dobnoj strukturi, vidimo da nam je tu 50 plus dosta sporan. U udjelu nezaposlenih veliki je broj osoba koji imaju preko 50 godina i to je za nas dosta veliki problem. Moramo puno raditi na upskillingu, to su ljudi koji još imaju dobrih 15-20 godina do ostvarenja mirovine. I ono što je interesantno, to je upravo obrazovna struktura. Kada gledamo nezaposlene, vidimo da je naravno najviše nezaposlenih sa srednjom školom, s rukovnim zanimanjima, preko 50 i nešto posto. Tako da to isto tako ukazuje da nešto nam u obrazovnom sustavu ne funkcionira, da nam s jedne strane poslodavci prijavljuju nedostatak radnika, i vidjeli ste donošenje ovog novog zakona o strancima, mi smo svake godine odobravali ogromni broj kvota i upravo kvota radnika sa srednjom stručnom spremom, odnosno radnika sa srednjom školom. Tako da veliki nam je naglasak na reformi strukovnog obrazovanja. Jučer smo imali sastanak i sa Ministarstvom znanosti, gdje Europa jako zahtijeva da se poveća udio
mladih u gimnazijama, znači da imamo vrlo nizak broj mladih učenika u gimnazijskim programima i onda ćemo vidjeti na koji način će se to odraziti i na udio na visokoškolskim ustanovama. Na sljedećem slajdu sam samo malo pokušali smo vam staviti neke podatke od Europske komisije, od istraživanja koja se provode, znači da je stopa stjecanja tercijarnog obrazovanja u 19. vrlo niska. Možemo vidjeti koji je europski prosjek, a koliko je hrvatski, s velikom razlikom između spolova, a broj studenata je značajno u padu. Broj osoba koje upisuju tercijarno obrazovanje u Republici Hrvatskoj, kao što znate i sami, je u padu. Naravno, broj popunjenih mjesta na visokim učilištima je značajno u porastu. Prema podatku imamo 2018-2019. čak 11.341 mjesto ostalo slobodno. Naravno, razlozi su, kao što je već i kolega prethodno spomenuo, je pad broja učenika, slabi interes za visoko obrazovanje u Republici Hrvatskoj, povećanje učenika koji ne polažu obavezni dio državne mature, pa im je onda prohodnost prema visokom obrazovanju otežana. Tako da ove kvote što se postavljaju na visokim učilištima na neki način postoje dosta nebitan podatak, jer ih se ne može naravno pratiti. Ono što se događa i što vidimo kao određeni problem u tom sustavu obrazovanja, a naravno da se referira i na tržište rada, je da se smanjuju kriteriji za upis na visoko obrazovanje, a samim tim i kvaliteta visokog obrazovanja, što naravno rezultira određenim dropoutom koji je za sada na visokom obrazovanju značajno veliko. Zalažemo se za nekakav minimalni nacionalni kriterij za ulazak na visoko obrazovanje. Mislim da to fer ne muči, ali ja ovdje govorim sada generalno za sva visoka učilišta. Ono što smatramo da je apsolutno bitno i na čemu trenutno ministarstvo radi, nešto u suradnji sa Ministarstvom znanosti, a nešto samostalno, to je uspostava sustava praćenja zapošljivosti diplomiranih studenata. Ta tema je vrlo važna, od izuzetnog značaja, i ono što je bitno da bez praćenja zapošljivosti diplomiranih studenata ne možemo kreirati neke politike. Upravo ti podaci o zapošljivosti studenata, što kod vas je vrlo dobar pokazatelj, moraju se koristiti za donošenje odluka. Sva visoka učilišta to ne rade, ne prate svoje studente, ne vide gdje se oni kasnije zapošljavaju. I događa nam se situacija koja nam nije prihvatljiva na tržištu rada, da se u određene studente ulažu u značajna sredstva, oni nažalost ili odlaze kao radna snaga u inozemstvo ili jednostavno se zapošljavaju na sasvim drugim poslovima za koje možda nisu ni nužne te razine kvalifikacije. Ono što je kolega prethodno Grgić govorio, a to je ono što definitivno pozdravljamo i što se naše ministarstvo rada, za što se dosta zalaže, to je uspostava sustava profesionalnog usmjeravanja na svim razinama obrazovanja, koja će uz korištenje svih informacija o tržištu rada, ponudi, potražnji, o zanimanjima, gdje se što može studirati, gdje se može s tim raditi, kakve su plaće i ostalo, omogućiti i učenicima osnovne škole koje upisuju srednjoškolsko obrazovanje, ali isto tako i na prelasku iz srednje škole na fakultet, da imaju informirane, da imaju dobre informacije kako bi donijeli dobru, kvalitetno informiranu odluku. Naravno da je odluka na njima, ali na nama je obaveza da ih dobro informiramo, da ih opskrbimo tim informacijama, da bi oni mogli donijeti odluku i kasnije na neki način za nju snositi odgovornost. Ono što bi bio sljedeći slajd, mislim da se također nadovezuje na kolegu koji je prethodno govorio, a to je da, evo recimo, da u godišnjoj strategiji održivog razvoja u EU ističe se da razvoj digitalnih vještina na svim razinama je preduvjet da građani sudjeluju u društvu i iskoriste mogućnosti koje pruža digitalna tranzicija. Ono što nas Europa jako kroz sve zadnje komentare koje smo dobili upozorava da imamo jako nisku zaposlenost osoba sa tercijarnim obrazovanjem, među najnižima u EU,
I to upravo ukazuje na ovo što sam malo čas rekla, da nešto ne štima u tom sustavu kompetencija stjecanja vještina na visokom obrazovanju. Ono što bi sigurno tome pomoglo, a to je pokazalo i ovo veliko istraživanje koje je napravilo, da više od 50% studenata želi više programa stručne prakse. Znači stručna praksa, radno iskustvo na neki način tijekom školovanja je uvjet za zapošljavanje, jer upravo se kroz stručnu praksu stječu vještine koje se u obrazovnom procesu ne mogu stječi. To su različite meke vještine, komunikacije, timski rad i sve ono što se kasnije u poslu traži, a teško da u nekom redovnom obrazovnom procesu se to može steći. Ono što se naravno za što se zalažemo, to je mobilnost studenata i sudjelovali smo također na novom zakonu zakonu za zapošljavanje stranaca, gdje smo podržali upravo intenciju da se omogući i olakša i dolazak studenata u Hrvatsku, ali isto tako treba raditi na tome da naši studenti internacionalno vide mogućnost školovanja i vide način školovanja u inozemstvu. Znači, kao zaključak za prevladavanje ovog bi rekla da je to prvenstveno stručna praksa i aktivno sudjelovanje studenata posebice na istraživačkim projektima. Zatim razvijanje sustava mentorstva kod poslodavca, tu mi također planiramo jedan projekt, pa evo prilike da i FER uključimo, a to je razvijanje kompetencija mentora i poticanje na neki način i financijsko, ali i svako drugo poslodavaca da osiguraju kvalitetne i prave mentore kao dobar put za stjecanje, odnosno za provođenje stručne prakse i karijerni centri. Karijerni centri, FER ima izvrstan karijerni centar, mi ga podržavamo u smislu da upravo bude nekakva prilika i drugim sveučilištima, visokim učilištima da takve karijerne centre otvaraju, naravno i institucije za obrazovanje odraslih i svi ostali, gdje bi osim samo ono što je vrlo važno, znači gdje bi osim tog povezivanja studenata kasnije sa poslodavcima radili još jednu stepenicu prije, a to je promocija tih zanimanja još u srednjoj školi. Znači nedostaje malo ta poveznica prema srednjoškolskim institucijama, jer ako ste imali priliku, evo ja sam prošle godine upisivala srednjoškolce, znači on nema nikakvu informaciju o tome što svijet rada nudi, koja su da zanimanja, što će kad neki obrazovni program završi znati, ali ono što je najvažnije da mi odredimo na neki način koje su to kompetencije koje to dijete ima da bi ga kasnije mogli kroz određeno bildanje dobiti kao nekakav budući talent, budućeg istraživača ili nešto slično. Evo, sljedeći slajd bi bio samo ovo što sam malo prije rekla. Znači, naša uloga je upravo da prikupimo što kvalitetnije informacije sa tržišta rada, kvalitativne, ali i kvalitativne informacije. Tako da mi kada pogledamo nekakve situacije iz evidencije nezaposlenih, koliko je ovakvih, koliko je onakvih, ulazimo u samu strukturu tih nezaposlenih, pa gledamo da li se radi o dugotrajno nezaposlenima, da li se radi o starijim osobama, nekim osobama koji imaju određene prepreke za zapošljavanje, jer sve to ukazuje na razloge zbog čega se netko nije našao svoje mjesto na tržištu rada. Kroz Hrvatski kvalifikacijski okvir smo imali priliku napraviti jedan jako veliki projekt i jednu dobru priču koju sada razvijamo, a to je takozvani portal tržišta rada. Ja vas ne bih sad previše detaljno, nažalost ono što vam danas ne možemo pokazati to je ta živost tog portala. Taj portal se danas, ovih dana stavlja na CDU infrastrukturu, znači u državnu infrastrukturu Centra dijeljenih usluga. On sadrži tisuće podataka koji se tiču nezaposlenosti, zaposlenosti, radne snage, kretanja, ali isto tako podataka o učenicima srednje škole, o učenicima na visokom obrazovanju, u sustavu visokog obrazovanja, tako kako bi sve podatke mogli izmečirati i mogli donijeti neke zaključke o kretanjima, o zapošljivosti, ali ono što je najvažnije i što nam predstoji, gdje isto tako možemo recimo neku suradnju sa FER-om razvijati, a to je kako napraviti buduće predikcije tržišta rada, tako da možemo reći što nas čeka za 2, 3, 4
godina na tržištu rada da bi se na vrijeme koliko toliko uspjeli pripremiti. Evo, ja ću pozvati kolegicu Lanu samo kratko da pokaže slajdove, nažalost, jer nemamo živi ovaj portal. U ovom trenutku ga ne možemo pokazati, inače to je jedna živa priča. Lana, hoćeš se pokazati? Može. Lijep pozdrav svima. Dakle, ja ću vam ukratko samo predstaviti taj portal tržišta rada kojeg smo krenuli sa razvijanjem negdje 2019. godine. Upravo to je sučelje za napredno praćenje tržišta rada i obrazovanja koje sadržava podatke koji korisnicima omogućavaju pristup informaciji o tom tržištu rada i obrazovanju. Portal tržišta rada sadržavat će ne samo podatke za predlagatelje standarda zanimanja i standarda kvalifikacije, nego će i kako se zove, nego i za odlučivanje ključnih dionika pri donošenju javnih politika u području zapošljavanja i obrazovanja. Možemo na sljedeći slajd. Dakle, sučelje je istraživački alat. On na jednom mjestu upravo nudi podatke o zaposlenosti, nezaposlenosti, obrazovanju, te se nadamo da ćemo u nekako dogledno vrijeme dobiti podatke vezane za djelatnost, podatke o poslovanju, podacima o isplaćenim bruto neto plaćama, te na takav način na jednom mjestu upravo pružiti cijelu sliku tržišta rada. Kako kolegica ranije rekla, podaci su smješteni na centar dijeljenih usluga i to na neki način upravo pruža nekakvu sigurnost i našim partnerima, to jest kolegama iz drugih ustanova koji nama daju podatke kako bi upravo imali tu cjelovitu sliku. Možemo na sljedeći slajd. Dakle, ovako, razvoj internetskog sučelja tržišta rada kako bi obuhvatio upravo te sve potrebne funkcionalnosti razvio se na način da smo u biti prvo radili na nadogradnji postojećeg sustava, to je portala tržišta rada, što je naravno obuhvaćalo puno analiza svih baza podataka, statistika koje prikupljaju druga neka nadležna tijela. Zatim je analiziran postojeći model sustava povezivanja i praćenja kompetencija ovisno o zanimanju. To je upravo ovaj competence-based matching. Sljedeća faza koja je planirana do kraja 2021. godine, to je nadogradnja sustava praćenja karijere i karijernih puteva obzirom na završene obrazovne kvalifikacije koje će se poslije povezivati sa zapošljavanjem, to je ostanku u nezaposlenost. Profil sektora predstavit će nam u biti javno dostupan portal, jer svi ovi podaci naravno nije etički da su dostupni svima. I tu bih htjela napomenuti za ulaz i u analizu tih drugih podataka koje ćemo skupljati u portalu, predlagatelji standarda zanimanja, znanstvenici i drugi trebat će tražiti suglasnost Ministarstva rada i na temelju te suglasnosti dobit će pristup portalu, što će biti naravno i vremenski ograničeno. Profile planiramo do kraja godine ili početkom sljedeće godine izraditi i tada ćemo upravo predstaviti portal. Može sljedeći slajd. Sučelje kao analitički alat koristit će se za definiranje upisnih politika kao preporukama o potrebama tržišta rada te za kreiranje politika zapošljavanja, što se primarno odnosi na definiranje mjera aktivne politike, kvota za strane radnike te profesionalno usmjeravanje. Kako kolegica ranije rekla, upravo cilj profesionalnog usmjeravanja je pružiti pravovremenu informaciju učenicima koji biraju srednju školu ili fakultet, kao i drugima, kako bi donijeli kvalitetnu odluku o nastavku obrazovanja ili promjeni zaposlenja. Preduvjet za unapređenje razmjene podataka, što je vidljivo na sljedećem slajdu, je unapređenje te nacionalne klasifikacije zanimanja kao upravo ključnog šifrarnika za praćenje ponude i potražnje, odnosno posredovanje pri zapošljavanju za zanimanja na tržištu rada, a koji se naravno vežu i uz europsku klasifikaciju zanimanja vještina. Nama je nekako cilj upravo da se smanji broj zanimanja u trenutnom NKZ-u 98, znači tih pojedinačnih zanimanja kojih ima preko 3000, i da se na neki način još uvedu nova zanimanja i jednoznačnost vrste podataka koje se razmijenju, na taj način će biti adekvatni.
Također radimo i na upisniku reguliranih profesija koji je upravo ključno iz razloga kako bi se korisnici upoznali sa zakonskim propisima koji reguliraju pojedina zanimanja i na neki način predstavljaju otežan pristup u zapošljavanju u tim profesijama. Ono što nisam prije rekla, da će se podaci na sučelju ažurirati na mjesečnoj bazi, čime će se upravo omogućavati predlagateljima standarda zanimanja i drugima najnovije podatke i stanje na tržištu rada. Na sljedećem slajdu upravo vidimo razmjenu podataka temeljem analize kako smo uspostavili. Teme sada na portalu su već integrirani baze evidencija, dakle podataka iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. U fazi priprema za produkciju su podaci iz Srca i Karneta, dakle imamo sporazum sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja kako bi integrirali i te podatke o učenicima i studentima na portal. Dodatno se uspostavljamo razmjenu podataka s Državnim zavodom za statistiku, Financijskom agenciju, središnjim registrom, to jest REGOS-om, središnjim registrom osiguranika, institucijama koje raspolažu dodatnim potrebnim informacijama u svojim bazama podataka. I sada možemo vidjeti kako taj portal naš izgleda. Mi smo napravili nekakva tri scenarija, kako smo rekli, za šta može koristiti. Upravo to je za podršku sektorskim vijećima, odnosno predlagateljima zanimanja, vezano za analizu sektora, vezano uz profesionalno usmjeravanje, upravo taj deficit tih kompetencija koje su potrebne za tržište rada, to je za zapošljavanje. I scenarij 3, to smo izvukli vezano za obrazovanje prilikom osnivanja nekakvog novog studijskog programa, potrebno je upravo izraditi analizu tržišta rada. Na sljedećem slajdu smo izvukli taj scenarij 1, prvi. Dakle, upravo tu su svi podaci koji su nužni, kojima su predlagateljima nužni kako bi na adekvatan način, dakle na propisanim koracima iz metodologije, opisali jedan sektor, svoj sektor u biti za standard zanimanja kojeg izrađuju. Dakle, tu imamo od pregled radne snage po zanimanjima, pregled nezaposlenosti, stope nezaposlenosti, potrebe i zanimanja koje pripadaju u određenom sektoru. Još sa strane možemo vidjeti prikaz spoli, prema spolu, tablice prema spolu i sa strane znači razinu obrazovanja u kojem su radnici najčešće zaposleni, to jest nezaposleni, ugovore o radu i rodovi zanimanja. Ono što ćete imati prilike ovdje istražiti, to jest kada portal postane dostupan i ako ćete zatražiti pristup njemu, to je upravo da ćete moći izvući sve te podatke i na temelju županije, čak i novih nižih lokalnih jedinica. Na sljedećem scenariju tu smo radili vezano za competence-based matching, upravo tu procjenu potrebnih kompetencija. I one su u biti izvučene iz europske, iz te ESCO baze, tako da svako zanimanje ima potrebne sektorske vještine i te specifične vještine. I naravno u profesijama, to je zanimanjima koje su trenutačno najtraženije i gdje se najviše ljudi zapošljava, onda izvlačimo te ključne kompetencije. Ovdje se ističu komunikacijske vještine. I to je onaj trend da će u biti sve više i više trebati raditi na soft skillovima, tim transverzalnim vještinama kako bi osoba ostala u zapošljavanju. Na sljedećem scenariju, to se isto odnosi na taj scenarij 2, u biti iskazane potrebe za zanimanjima isto dodatno naglašavaju ta područja po zanimanjima. Tu smo izvukli da je to većinom trgovina i turizam koje su najaktualnije u Hrvatskoj. Na sljedećem scenariju, to je ovaj treći scenarij, on nam je dosta bio zanimljiv, to je upravo kada se osniva određeni obrazovni novi program, pogotovo pri visokom obrazovanju, potrebno je ispitati potrebe tržišta rada. Mi smo ovdje izvukli Virovitičko-podravsku županiju i tražili smo u biti za stručni studij sestrinstva. Ovdje je on opravdan pošto vidimo da je u zanimanjima, top zanimanjima u županiji su medicinske sestre, u nezaposlenosti ih nema, također po potrebama one su visoko gore. I po toj analizi bi se dalo zaključiti da u biti je opravdan otvarati takav preddiplomski stručni studij sestrinstva.
Na kraju bi samo rekli koji su naši sljedeći nekakvi koraci planirani. To je ono uspostava sustava nekakvog vouchera. Dakle, da se obrazovanje učini efikasnim, transparentnim, jednostavnijim, da svaka osoba dobije priliku i da razvije vještine koje su njima isključivo potrebne. Ministarstvo ide u tom nekakvom smjeru kako bi se omogućio kroz vouchere obrazovanje. Sljedeći korak je uspostava cjeloživotnog profesionalnog usmjeravanja. Planiramo taj projekt gdje bi upravo razvili nekakav sustav na svim razinama, odnosno i za učenike osnovnih, srednjih škola, fakultetima, zaposlenim, nezaposlenim, i kako bi upravo pridonijeli i tome. I na kraju je nastavak razvoja alata za praćenje i predviđanje potreba tržišta rada. Dakle, kroz ovaj projekt planiramo još nadograditi postojeći sustav, a i planiramo nastavak projekta ovisno, u biti sigurno, ne ovisno, nego sigurno u tom nekakvom smjeru. Hvala. Evo, mi bi se zahvalili otprilike, znači to je negdje slika koju smo htjeli dati, da radimo na tome da sve ove politike koje se kreiraju i sve informacije koje se trebaju dati mladim ljudima kada se odlučuju za svoje studije budu negdje odgovornost državne uprave i svih podataka koje možemo dobiti. Naravno, koristit ćeš maksimalno vaše kompetencije, jer nama akademska zajednica i istraživači vrlo značajna i korisna. Tako da, evo, nadamo se daljnjoj suradnji. Hvala puno. Hvala vam lijepa na iscrpnoj prezentaciji. Već malo i kasnimo. Sorry. Da. Ja ću vama postaviti pitanje koje ćemo onda razmotriti na kraju svih prezentacija. A pitanje se odnosi konkretno da pojasnite rad na uspostavi partnerstva između ministarstva i obrazovnih institucija. S kojim se problemima sučeljavate i na koji način zapravo to partnerstvo ostvarujete? Evo, hvala lijepa. Idemo sad na sljedeće predavanje. Tri predavanja dosadašnja, dva iz akademske zajednice i jedno iz javne, odnosno državne uprave. Sad dolaze zapravo predavanja koja se direktno tiču gospodarstva. Ja znam da će gospodarstvenici, tako ih i život uči, biti disciplinirani sa trajanjem svojih izlaganja. Sljedeće predavanje je pod nazivom Reforme u visokom školstvu, nova radna mjesta u nepredvidivoj budućnosti, pogled iz Končara. Temu će nam prezentirati dr. Siniša Marijan, drugi suautor koji neće danas predavati, tako sam čuo, je docent dr. Ivan Bahun. Dakle, ovako, kratko o dr. Bahunu. On je diplomirao na Elektrotehničkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu 1984. godine. Potom je na istom fakultetu magistrirao i doktorirao. Od 2005. godine predsjednik je uprave Končar električna vozila, gdje su razvijene, kao što znate, moderni niskopodni električni i dizel električni vlakovi. Dr. Bahun je trenutačno član uprave i zamjenik predsjednika uprave Končar elektroindustrija. Dr. Siniša Marijan zaposlen je u Končaru od 1984. godine. Pamtim tu godinu jer sam u to vrijeme ja također bio u Končaru i Siniša je došao u moj odjel. Od 2011. godine obnaša različite dužnosti u upravi društva. Trenutno je direktor Končar Instituta za elektrotehniku. Sudjelovao je u brojnim razvojno-istraživačkim projektima u području elektroenergetike i transporta s naglasom na razvoj modularnih, sklopovskih i programskih platformi. Siniša, izvolite. Dobar vam dan. Hvala lijepa. Čekam prezentaciju ili se očekuje da ju ja uploadam? Slobodno ju podijelite. Znači, nećete ju vidjeliti, jel? Ok, evo samo trenutak. Onda to moram
i pronaći negdje, jer sam mislio da ćete ovoga vi dijeliti prezentaciju koju... Samo trenutak. A jeste li mi dali dozvolu da bih ja... Možete li vi otvoriti možda tu prezentaciju i dati mi kontrolu? Mislim da je tako bilo dogovoreno. Ne znam, jedino, profesore, imate li vi prezentaciju? Dostavio sam ti ja prezentaciju, Matija. Evo ga, vidimo ju. Uspjeli ste? Da, vidimo vaš zaslon, pa vi samo podijelite, otvorite prezentaciju. Podijelili ste trenutno zaslon. Da, ali samo trenutak na ovom zaslonu govorite, jel? Da, vidimo trenutno vaš zaslon, samo otvorite. E, tako je, super. Otvoriti, da li ćete vidjeti ovo što sam otvorio, nisam siguran. Da li vidimo, vidimo. Vidimo. Dobro, u redu. Dakle, još jednom dobar dan svima. Ovo kratko obraćanje je ispred Končara, s jedne strane Končara elektroindustrije, a s druge strane ispred Končar instituta za elektrotehniku. Končar elektroindustrija, puno se priča o Končaru, pogotovo zadnja 2-3 mjeseca, s obzirom da su neki veliki ugovori potpisani, ali uglavnom Končar je grupa, odnosno koncern koji se sastoji od 17 što zavisnih, što pridruženih društava, ima oko 3500 zaposlenih i značajka mu je da već niz godina ostvaruje veći dio svojih prihoda u izvozu, pa je primjerice prošle godine to bilo 61%. Cijela grupa ima oko 3400 zaposlenika. Uglavnom su to značajnim brojem sa visokom stručnom spremom. Jasno je, tu je elektrotehnika, strojarstvo, ekonomija, razne druge tehničke struke, ali naravno imamo i pravnika i ostalih djelatnosti koje su potrebne za obavljanje svakodnevnih poslova. Kompanijski moto je cjeloživotno učenje i profesionalni razvoj i stjecanje specijalističkih znanja, odnosno poticanje kreativnosti. Grupa Končar, znači tih 17 društava, što unutar Hrvatske, što izvan, djeluje u 6 područja. Jedno je proizvodnja električne energije, drugo je prijenos i distribucija, potom električna vozila, odnosno tračnička vozila i oprema za željezničku infrastrukturu, industrija, zasebno promatramo istraživanje i razvoj, te ICT, odnosno informatičko-komunikacijske tehnologije. Kad govorimo o istraživanju i razvoju, onda u stvari je važno napomenuti da svako društvo grupe Končar ima svoje nekakve razvojne centre, odnosno razvojne timove, a nekakav korporativni razvoj, ako za to postoji ekonomsko opravdanje, onda se neke stvari odvijaju u Končar institutu za elektrotehniku. Nas ima oko 170. Ja sam dakle Siniša Marijan, direktor Končar instituta za elektrotehniku, pa će sad nastavak zasnivati na pogledu iz Končar instituta. Dakle, ima nas oko 170, imamo 15 doktora znanosti, popriličan broj što laboratorijskih akreditacija, što akreditacija sustava upravljanja, a i akreditirani smo od Ministarstva znanosti i obrazovanja kao privatna istraživačka institucija, odnosno privatni institut. Koje su naše ključne poslovne aktivnosti? Istraživanje i razvoj, to je dakle ova skroz lijeva kolonica, to je to. Potom vlastita rješenja hardverskih, softverskih platformi i sustava monitoringa. Što to znači? To znači da sami smo razvili za svoje potrebe, ne za potrebe naručitelja. I ova zadnja vertikala, to su usluge ispitivanja, umjeravanja, certificiranja. Da bih ilustrirao što to u stvari razvijamo, evo recimo, koristimo moderne alate, surađujemo naravno i s akademskom zajednicom, da bismo pomogli društvima grupe Končar da njihovi proizvodi budu bolji. Dakle, dajemo usluge istraživanja i razvoja. Ovo je na razini, recimo to tako, papirnoj. Ovo ovdje je pak na razini proizvoda, ovo je razvoj određenog uređaja koji mora
ispunjavati neke odredbe funkcionalne sigurnosti za njemačke željeznice. Ovo je motor za električna vozila. Ovo ovdje je sklopna oprema, 145 kilovoltni plinom izolirani sustav, a ovo je energetski pretvarač za određene laboratorijske primjene ili za fotonaponske elektrane. Dakle, to je nekakav miks svega i svačega, ali u svakom slučaju imamo neke kompetencije i neka znanja. Isto tako, ponekad radimo i na sufinanciranim projektima. Bivši i sadašnji dekani su spomenuli suradnju sa gospodarstvom, pa evo ovo ovdje je jedan projekt gdje surađujemo sa FER-om, odnosno to je Horizon projekt, pa je znači više zemalja uključeno. Uključen je Fraunhofer, uključen je Karlsruhe Institute of Technology, Swisslog, Češko tehničko učilište i riječ je o razvoju sigurnosnog prsluka koji će omogućiti da čovjek se sigurno kreće u okruženju logistike gdje pretežu roboti i autonomna vozila. Dakle, cilj je da pojedinac ne bude ozlijeđen. Ovo je vrlo izazovan projekt koji nam pruža neke mogućnosti, ne samo nama u Končar institutu, nego i FER-u i ovaj časnik, što bi se reklo, ispred Europske komisije prilično zadovoljen našim učinkom, dakle učinkom hrvatskih partnera. Isto tako rekao kako imamo i vlastita rješenja, to su rješenja koja, da ne idemo previše u detalje, su razvijena u institutu i faktički je institut njihov vlasnik, nitko ih nije naručio i mi isporučujemo drugima, najčešće unutar grupe Končar, pa primjerice ovo ovdje tu, ovaj nekakav montažni okvir sa nekakvim elektroničkim modulima, je na primjer centralno računalo vlakova, onda imamo i centralno računalo lokomotiva, tramvaja, potom radili smo i sustave upravljanja za vjetroagregate, fotonaponske elektrane, pružne prijelaze. Dakle, dajemo doprinos složenim projektima i složenim sustavima grupe Končar, tamo gdje je riječ o specifičnim zahtjevima i specifičnim znanjima koji se tiču informatičko-komunikacijskih tehnologija i hardversko-softverskih platformi. Imamo i laboratorijski centar koji je akreditiran sukladno međunarodnim normama i pruža usluge ispitivanja, pri čemu imamo više od 500 akreditiranih metoda. Centar se sastoji od 8 laboratorija i zaista se nalazi na globalnom tržištu gdje to nisu nekakve, ono što se kaže, male spravice koje mi ispitujemo. Naravno, ispitujemo svašta, ispitujemo i radio uređaje, ali primjerice, ovo gore lijevo je distributivni transformator, ovo gore desno je radarski uređaj za brodove, ovo ekran tog uređaja, ovo je taj isti uređaj koji se ispituje na vibracije, a ovo je ispitivanje provodnika za jednog švedskog partnera na određene klimatske promjene. Dakle, recimo, sve ove 4 slike pokazuju ispitivanje za strane partnere, ovo je Novi Zeland, ovo je Meksiko ili Italija, nisam siguran, ovo je Švedska, a ovo ovdje je, mislim da je Bosna i Hercegovina. Značajan dio prihoda Končar institut ostvaruje od tih aktivnosti. Sad bih želio na jedan primjer u jednog projekta pokazati koje kompetencije mi danas primjerice trebamo za tramvaj, a koje očekujemo da ćemo trebati ili vrlo brzo, znači godinu, dvije, ili unutar sljedećih 10 godina. Uglavnom, složeni projekti zahtijevaju brojne kompetencije. Složeni projekt, što je to? Razvoj vlaka. Vidjeli ste neki dan možda u sredstvima priopćavanja da Končar je isporučio prvi tramvaj za Latviju, to je ovaj ovdje crvenkasti. Ovo je klasičan zagrebački tramvaj, a ovo je lokomotiva. Dakle, tu nisu samo inženjeri i magistri elektrotehnike ili računarstva, nego riječ je o kemiji, strojarstvu, tehnologijama, ekonomistima, industrijskim dizajnerima, psiholozima, ljudima koji se bave ergonomijom, vanjskim partnerima. Končar zapošljava brojne vanjske partnere u tako velikim i složenim projektima. E sad ovako, ovo je jedan primjer gdje smo mi u institutu imali zadatak razviti centralno računalo tramvaja, to je ova lijeva slikica tu, onda pretvarače glavnih i pomoćnih pogona tog istog tramvaja,
onda sučelje čovjek stroj, to je onaj televizorić u koji vozač zagrebačkog tramvaja primjerice gleda dok ga vozi i neke pomoćne distribuirane jedinice hardversko-softverske za sustave upravljanja. Dakle, što smo trebali znati tada i što još uvijek trebamo znati, naravno, vođenje složenih projekata i timova, poznavanje procesora, mikrokontrolera, FPGA-a, to su ovoga Field Programmable Gate Arrays, znači senzori kondicioniranja signala i to sve što ferovci recimo znaju, slušatelji sa fera, oni su jako dobro upoznati što to znači. Isto tako i softverske platforme i komponente smo morali razvijati. Počeo od operacijskih sustava do komunikacijskih protokola. Morali smo poznavati sklopove energetske elektronike, potom mehaničke konstrukcije, razne tehnološke zahtjeve, insolacija, surađivali smo i sa FER-om i sa FSB-om na tome. Potom implementacija nefunkcionalnih zahtjeva koje su definirane međunarodnim standardima. Jer ono što se kaže, džaba vam razviti centralno računalo tramvaja koje neće raditi na minus 20 stupnjeva ili koje će se pregrijati na plus 50 kada tramvaj stoji na suncu. Dakle, to su klima, vibracije, elektromagnetska kompatibilnost, sigurnost, dugi životni vijek, tramvaj 40 godina treba voziti. Održivost rješenja, to znači servisabilnost. Ti nefunkcionalni zahtjevi, to je ono što se kaže prilično velika briga. E sad kad pogledamo recimo ovo ovdje, ta znanja su otprilike pola katova fera uključila u smislu da zaista je to više ogranaka fakulteta elektrotehnike, odnosno profila bivših studenata, odnosno današnjih zaposlenika, bilo uključeno u to, ali isto tako i kemije, znači fakulteta FKIT-a, isto tako i fakulteta strojarstva i brodogradnje. I sad, recimo, radimo na tim tramvajima i dalje. Što će nam trebati u bliskoj budućnosti? Većina stvari koju i očekujemo, odnosno za koje smo čuli. To je znači IoT, big data, napredni algoritmi upravljanja, kibernetička sigurnost, enkripcija, umjetna inteligencija, strojno učenje, proširena i virtualna stvarnost, autonomija, znači autonomna vozila, lokalizacija, novi materijali, tehnologije, energetski pretvarači zaista se razvijaju velikom brzinom i dalje održivost, odnosno mogućnost pripadanja kružnoj ekonomiji. Dakle, za očekivati da će se jedan tramvaj uskoro naći kao komponenta platformi i sustava napredne mobilnosti, gdje će upravljanje se odvijati na potpuno drugačiji način do razina autonomije. Dobar dio ovih kompetencija već se razvija na nekim zagrebačkim fakultetima, ali ne samo zagrebačkim, primjerice i na FER-u, i mi smo započeli s nekim aktivnostima, imamo čak i neki projekt autonomnih vozila i lokalizacije, koji također provodimo sa FER-om, međutim, također sagledavamo da će neke kompetencije koje danas postoje na FER-u uskoro biti nedovoljne, to je primjerice energetski elektronički pretvarači i spremnici energije. Dakle, identificirali smo potencijalne rizike, identificirali smo potencijalne promjene i primjene, naravno na ovom jednom malom primjeru, jer na razini cijelog Končara bilo bi teško preslikati sve naše potrebe, ali sad se tu postavlja pitanje kako doći do tih potrebnih kompetencija. I najčešće se govori o tome što visoko školstvo ili više školstvo treba obrazovati, jer mi u stvari sad u ovom trenutku govorimo sa pozicije potreba budućih zaposlenika koji će završiti tercijarno obrazovanje, znači nekakve više ili visoke studije, odnosno doktorske dizertacije. Da, dobro je obrazovati i treba obrazovati mlade ljude u traženim područjima ili područjima gdje se očekuje potražnja. Međutim, čini mi se da se često zaboravlja da u stvari kontinuirani razvoj gospodarstva, u ovom našem slučaju kontinuirani razvoj tramvaja i tih tračničkih vozila, će poticati te inovacije. I kontinuirano usvajanje znanja će biti poticano zahvaljujući savladavanju ili definiranju tehnoloških trendova. Novi projekti će automatski generirati suradnju sa akademskom zajednicom i omogućiti utjecaj na programe obrazovnih institucija. Znači, sad se postavlja pitanje hoće li društvo imati koristi od tih novih kompetencija
koje se recimo razvijaju sukladno procjenama javnih službi, sukladno potrebama obrazovnih institucija, ili neće bez vlastite industrije i naprednih tehnoloških proizvoda. Dakle, sad je pitanje, u stvari, odnosno nekako se nameće odgovor, hoćemo li mi čitati taj ciklus u smislu korisnosti za društvo, kad kažem društvo mislim na Republiku Hrvatsku, imati bez razvoja vlastite industrije, odnosno gospodarstva, kojem će konkretno ovdje navedene kompetencije biti potrebne, ili ćemo obrazovati stručnjake za potrebe drugih društava, odnosno za odlazak iz Hrvatske. Naime, naše iskustvo, a moje pogotovo zadnjih 10 godina, pokazuje da izazovni projekti, primjerice projekti ala tramvaj ili ovi neki visokotehnološki izazovi, jako, jako motiviraju mlade ljude i mijenjaju njihovu percepciju društva, mijenjaju percepciju društva da im neke stvari postaju sekundarne koje su im bile do jučer primarne. Naime, mladi ljudi se vole nositi sa brojnim izazovima i čine to sve uspješnije. Međutim, moramo biti odgovorni i pružiti mogućnost za te izazove. I ovo bi bio zadnji slajd. Ja sam u nekakvom vremenskom očekivanom okviru. Što kaže profesor Perić, industrija se mora držati nekakvih vremenskih okvira. Dakle, šta nama treba? Kad kažem nama, mislim opet naravno sa pozicije Končar instituta za elektrotehniku, ne želimo prejudicirati da te potrebe vrijede generički. Nama zaista treba zaposlenik koji je spreman trajno, odnosno cjeloživotno se obrazovati kao dio osobne i kompanijske kulture. To ne mora čak biti niti formalno obrazovanje, može biti i neformalno. Jer u moje doba dok sam završavao faks, bila je neka literatura na FER-u koja je govorila da je vrijeme poluraspada znanja, kad si završio FER, nekakvih 6, 7, 8 godina. Danas je vrijeme poluraspada nekih znanja koje naši suradnici trenutno imaju i koriste na prilično atraktivnim projektima po 2 godine. To znači da ako on 2 godine bude radio samo to što radi i na način na koji radi, ako mu ne budemo omogućili neke nove izazove, da je on za 2-3 godine u stvari, recimo to tako, izgorio, odnosno bespotreban će biti i nama, ali i neće naći mjesto na tržištu. Dakle, to je taj dio ovoga osobne kulture gdje nema šanse misliti kako ćemo završiti studij prema trenutnim potrebama i budućim potrebama tržišta rada i trljati ruke i reći divno i krasno. Nadalje, kombinacija tradicionalnih i novih znanja i vještina nam je užasno važna, neophodna i bitna. Zašto? Zato što primjećuje se kako studenti imaju naravno aspiracije prema područjima koja se nose. A nose se naravno softverske vještine, odnosno vrlo je lako pokrenuti vlastiti biznis zahvaljujući određenim softverskim vještinama. Međutim, gubi se određena kompetencija kod studenata u odnosu na one tradicionalne vještine i tu očekujemo probleme. Nadalje, učenje stranih jezika u zadnje vrijeme primjećujemo kako studenti gube, ne samo studenti nego i naši zaposlenici kojima mi plaćamo tečajeve stranih jezika ako ih žele učiti, gube interes za učenje stranih jezika, a istovremeno azijske kulture, odnosno azijski kupci i azijski gospodarstvenici izuzetno cijene poznavanje primjerice njihovih jezika, također ruski partneri imaju nekih recimo to tako ograničenja u poznavanju engleskog i ta tržišta koja recimo možda imaju specifične jezike, a to je mandarinski, arapski i ruski su izazovna tržišta za sve nas, naravno nas u Republici Hrvatskoj i tu bi trebalo neki način stimulirati i poticati mlade ljude. Naravno ova daljnji redov inovativnosti, kreativnost, analitičko promišljanje, to očekuje se samo po sebi, nošenje sa multidisciplinarnim izazovima također. Međutim, timski rad, kolegice prethodna prezentacija spomenula je komunikacijske vještine. Da, mladi ljudi koji dolaze sa fakulteta, visoko obrazovani, imaju puno lošije komunikacijske vještine nego oni prije 10-15 godina. A o emocionalnoj inteligenciji ne bi ni govorio, to je nekako nešto čudno što mi baš i ne razumijemo ovdje, vjerojatno to tako treba biti i mi stariji se moramo prilagoditi mlađima, ali u svakom slučaju problem je u tome što ti mladi ljudi trebaju i moraju raditi u timu i kompetencije koje su
kompatibilne timskim potrebama će biti važnije od kompetencija vrhunskih pojedinaca u budućnosti, bez obzira koliko to možda malo neobično zvuči, ali jedan genijalac koji se ne može uklopiti u nekakva pravila igre tima ne može nikad dati doprinos koji se od njega očekuje i za koji je on predisponiran svojim vrhunskim rezultatima u recimo visokoškolskom obrazovanju, primjerice na FER-u. To bi bilo sve i ja vam zahvaljujem. Hvala. Siniša, izvrsno u vremenu od 20 minuta, precizno inženjerski. Ja ću imati jedno pitanje koje ćemo raspraviti kasnije. Rekli ste u vašem izlaganju da je potrebno na neki način studijske programe učiniti fleksibilnim i u komunikaciji i razgovoru sa gospodarstvom. Pa malo da to obrazložite detaljnije. Sljedeći naš govornik je dr. Darko Huljenić. On je nastavni profesor na FER-u, a u Ericssonu Nikola Tesla je direktor istraživačke jedinice. A ujedno je izabran u nastavu, da to sam rekao, diplomirao je, doktorirao na Fakultetu elektrotehnike i računarstva. U svojoj karijeri je radio niz inženjerskih i menadžerskih poslova. Ja ću dakle skratiti ove biografske podatke. Darko će nam izložiti temu, dakle reformu u visokom školstvu, nova radna mjesta u nepredvidivoj budućnosti, dakle pogled iz Ericsson Nikola Tesla. Darko, izvoli. Evo, pozdravio bih sve. Jel vidite moj ekran? Vidimo. Hvala. Evo, kao što, hvala profesoru Periću na predstavljanju. Ja bih ukratko vam izložio nešto što je nešto što je vezano uz to kako je to izgledalo u mom poslovnom okruženju, kako sam ja prošao kroz to, neko vlastito iskustvo. Znam da nije u potpunosti znanstveno pokriveno, jer iznosim svoja, ali nekako mi je to bila najlakša perspektiva pogledati što bi to mi od inženjera očekivali i što očekujemo, jer sam u ulozi da i zapošljavam ljude, a isto tako, kao što je navedeno, s druge strane da imam priliku i obrazovati tu ekipu ljudi, jer sam prisutan i na fakultetu. Pa da skratim, evo, ja dolazim iz tvrtke koja je stara 71 godinu, trenutno imamo 3224 zaposlena u cijeloj grupi, od čega je 2500 u matičnoj kompaniji, imamo još tvrtke dvije tu u Zagrebu, u Bjelorusiji i u Bosni i Hercegovini. Ali ono što je možda interesantno za današnju temu, kako izgleda struktura u stvari te naše radne snage. U cijeloj grupi imamo 75% visoko obrazovanih, a u samoj matičnoj tvrtki imamo 96% visoko obrazovanih ljudi. I rekao bih da tu od ovih 2500, 1800 radi u razvoju i istraživanju. Ono što je možda još interesantno istaknuti kroz ovo vrijeme i za današnju temu je da negdje tamo 80-ih godina prošlog stoljeća imali smo oko 5000 zaposlenih, a struktura radne snage bilo je tamo krajem 80-ih negdje 20% visoko obrazovanih. Sredinom 90-ih kupio nas je Ericsson i onda smo smanjili proizvodnju, same procese proizvodnje, i došli smo na 1200 zaposlenih, gdje je većina bila visoko stručna. Ono što je možda još interesantno, evo, veže se ovoga što je moj kolega Siniša malo prije rekao, ali mi primarno radimo u razvoju telekomunikacijskih sustava i mreža, i ono kako je nekad izgledalo, bilo je tu puno hardvera s malo softvera, danas je jako puno softvera, a relativno malo hardvera kojega radimo. S desne strane možete vidjeti kako su se razvijale te mobilne mreže, evo sad je u primjeni peta generacija mobilnih mreža, upravo se instalira po Hrvatskoj, a po svijetu je već negdje oko 1 milijarda korisnika.
Svaka tvrtka ima neki svoj cilj i sa nekim ciljem je osnovana, međutim ono što bih htio reći što je ključ i svi to ističemo i puno smo isticali danas, ljudi su ključ uspjeha bilo koje tvrtke. S lijeve strane na ovim grafovima možete vidjeti kako smo mi to u zadnjih 5 godina rasli. Možda je interesantnija ova slika, to su novo zaposleni, pa vidite koliko na svake godine zaposlimo. Spomenuo je već i Siniša kompanijska kultura, to je nešto zbog čega ljudi će doći raditi kod vas ili neće doći raditi kod vas, zbog čega će ostati ili neće ostati raditi s vama. Ono što bih istaknuo, da ne idemo u detalje, poštujemo sve različitosti ljudi, nastojimo uključiti sve ljude i da daju svoj maksimum kad rade s nama. E sad, koje su to 3 stvari koje su bitne kad ljudi rade s nama? Pa to je izvršiti zadatak, pobijediti na tržištu i ubrzati sve što je moguće, znači procese sebe samoga, da bismo i dalje bili prisutni sa svojim proizvodima na tržištu. Izvršiti znači biti odgovoran, surađivati, stjecati povjerenje kolega i svih oko sebe i biti vrlo transparentan u radu. Pobijediti, pa mi smo to nazvali pobijediti, ali to znači fokusirati se na kupce, biti kreativan, stalno eksperimentirati i što je istaknuto u svim prezentacijama danas, praktički što god radimo, timski radimo. E sad, da bismo sve to mogli raditi, cijelo vrijeme moramo, što sam rekao, raditi na sebi i na svojim procesima. Mi radimo jako agilno, nastavimo sve pojednostavniti kad radimo, moramo biti odlučni u primjeni svojih promjena, ali jedna važna stvar, biti svjesni da nam se greške događaju i događat će nam se, ali kako što prije naučiti na svojim pogreškama i krenuti dalje. Pa nešto za ilustraciju kako je to izgledalo, možda to daje temelj zašto govorimo o tome kako i zašto je važno to obrazovanje. Pa ja sam upisao elektrotehniku 78. godine, krajem 82. sam diplomirao, 83. počeo raditi, ujedno sam i magistrirao i doktorirao i biran sam u zvanja, sve na ETF-u, odnosno FER-u. Ono kad sam počeo raditi, pa to je bio na razvoju hardvera, danas se bavim sa programskim inženjerstvom, programskim i mrežnim arhitekturama, primjeni tehnologije u raznim domenama, posebno ove komunikacijske tehnologije u raznim domenama ljudskog djelovanja i života. Možda je opet interesantna ova desna strana na mom slajdu koja malo daje pregled oko toga i kako se to razvija u stvari tehnologija. Kad sam se upisao na FER, onda sam počeo raditi na IBM-u 1130, bušili smo kartice, već kad sam diplomirao bio je PDP 11 na Zavodu za telekomunikacije. Kad sam počeo raditi, pa kroz par godina onda smo bili presretni, dobili smo prvo osobno računalo. Mi sad preskačem čitav niz, svi znamo da danas nam već mobiteli su koje imamo u džepu procesorski puno jači od puno ovih računala koje ovdje sam naveo, ali ono što evo danas radimo u istraživačkom smislu, gledamo kako će se primijeniti kvantumska računala u našim komunikacijskim potrebama. Isto tako vidjeli ste sličicu prije sa ovim generacijama mreža, da, to je za primjenu, a mi u istraživačkom smislu, ako se sjetite one slike, prije svakih 10 godina izađe nova generacija mobilnih mreža, pa tako je i sada trenutak kad smo mi počeli u istraživačkom smislu gledati što će to biti 6. generacija mobilnih mreža. Pa sad kako bi opisao nekako taj svoj, nazovimo ga i dugogodišnji put kroz tehnologiju i znanja, pa stalno je bila neka promjena, stalno se moralo nešto učiti i stalno su bili nepoznati problemi, nekakvi izazovi. Trebalo se stalno prilagođavati, nositi se neizvjesnošću, ali što mi je pomoglo u svemu tome? Pa ja bih rekao, to je dobra baza koju sam stekao kroz obrazovanje na fakultetu, jer ona mi je osigurala da cijelo vrijeme radim tu nadogradnju i stjecanje novih znanja. Kad bi uzeo cijeli taj jedan period, onda bi ga mogao karakterizirati da ima jednu srednju dinamiku promjene i srednju i kontinuiranu neizvjesnost.
E sad, ajmo prvo definirati tog inženjera, što mi to očekujemo od tog nekoga, jer kao što sam rekao, mi dominantno imamo inženjere zaposlene, dominantno. A i sad, kad uzmemo razne definicije inženjerske struke inženjera i pokušavamo ih malo, ono što se kaže, razgrnuti i doći koja bi to riječ bila, što bi on trebao biti, što se to očekuje od današnjeg pa i budućeg uspješnog inženjera, onda dođemo do riječi dovitljivac. To je lijepa hrvatska riječ koja se može upotrijebiti naravno u pozitivnom smislu, ne mislim na one negativne, ali što bi taj dovitljivac trebao raditi? Suočavati se s problemima, pronalaziti optimalne prijedloge rješenja, tehnološki optimalno, ali danas optimalno i za zajednicu, znači gledati kakav je utjecaj na klimu, da li je rješenje etičko, da li ima u sebi ugrađene sve elemente da će uključivati sve potencijalne korisnike i da je, ugrađuje se već sva potrebna odgovornost. Isticano je već više puta timu rješavati problem i stvarati inovativna rješenja i dvije karakteristike koje danas ovako u ovom brzom razvoju pokušavaju ponekad se izbjeći, ali čine konačni doprinos i tog našeg proizvoda na tržištu, to je testirati rješenje i nadzirati primjenu. Posebno je to važno jer ako uzmemo evo skroz tu na desnoj strani dolje, što je nekad smo prodavali isključivo proizvode. Što danas u stvari mi kroz proizvod mi prodajemo korisničko iskustvo. I u tom kontekstu, kao što je spomenuto i u prethodnoj prezentaciji, nije dovoljno, ne možemo sami sve to riješiti, pa imamo i interdisciplinarne i multidisciplinarne timove, tako da ljudi moraju se naviknuti kako stvoriti dobro korisničko iskustvo. Možete imati vrhunski proizvod, ali morate imati s njim dobro iskustvo. Znači, kontinuirano se mora prilagođavati promjenama, kontinuirano koristiti i stvarati nova znanja, prihvaćati neizvjesnosti i izazove s visokim moralnim stavima. To bi bila neka karakteristika inženjera. E sad, kako izgleda to školstvo, isto je spominjano do sada, pa su se provlačile neke od ovih termina. Ja sam grubo podijelio da, recimo, imamo tri kategorije znanja koja stječemo tijekom školovanja, to su temeljna znanja, one nam čine neku osnovu i osiguravaju dugoročnost ostanka u toj našoj struci. Stručna znanja, ona nas ipak profiliraju što ćemo mi to stvarno raditi, kako ćemo raditi, sposobnost za rad i nastavak daljnjeg učenja u okviru naše struke. I treća kategorija su vještine, znači kako se snaći u poslu, kako se suočiti s problemima, što god radili i za vrijeme studija i kasnije u poslu. Međutim, dvije su različite kategorije. Kad studiramo, studij nam traje 3, 5, 8 godina ili 10, zavisno da li smo prvostupnik, magistar struke ili idemo na doktorat, a kad uđemo u fazu posla, znači u drugi dio svog života nakon školovanja, onda to traje 40 i više godina. I kako u stvari onda osigurati na neki način tu održivost u svemu tome? Jer vidimo da su piramide malo različite, jer kad počnete raditi, onda se prvenstveno od vas očekuju vještine, pa onda stručna znanja i temeljna znanja koja se na neki način, kao što je rečeno, podrazumijevaju, ali ja bih rekao, u stvari, biti održiv 40 godina u svemu tome ne smije se ništa podrazumijevati, nego moramo na svemu tome raditi. Pa moramo raditi i na temeljnim znanjima, moramo raditi i na stručnim znanjima, vještinama i izgrađivati tu svoju prilagodljivost na promjene. To je jedini način na koji ćemo ostati u struci. Još nešto, spominjani su ovi dionici sustava, jer ja bih rekao to je jedan poprilično dinamičan sustav. Ono koje je u fokusu, pa to je prvi spomenuo Mislav, kasnije i sadašnji dekan FER-a, to su studenti. Jer oni su zainteresirani za nova znanja i kasnije mogućnost zapošljavanja. Institucija u okviru, znači netko ko daje taj okvir su fakulteti, a druga važna i jako važna karika u svemu tome su profesori, jer oni su u izravnom radu sa studentima. Oni stvaraju okolinu za prijenos znanja, oni stvaraju nova znanja i prenose ih studentima.
Isto vrlo važan entitet, odnosno dionik tog sustava su tvrtke, jer one u krajnjem slučaju osiguravaju posao za studente i trebalo bi biti aktivne i tijekom studija, jer na taj način stvaraju dodatni interes i samog studenta. Oni su stvaratelji, tvrtke su stvaratelji novih proizvoda, ujedno su i financijeri kroz svoj rad cijelog obrazovnog sustava, a s druge strane su i pobuđivači dinamike sustava. Na prethodnoj prezentaciji dio stvari tih spomenut, jel možemo mi stvoriti kakva hoćemo znanja, a ako ih nema, nema koristi od njih, znači ne pretvaramo ih u proizvode, znači neće se dogoditi jako puno. Još su dva entiteta tu koja su jako bitna, to su regulatori sustava obrazovanja, jer oni omogućuju tu okolinu, donose zakone, sve ostale okvire s kojima se to može provesti. I isto tako daju jedan element dinamici cijelog tog sustava, jer ako stvorimo zakonske okvire unutar kojih je dosta teško bilo što promijeniti, onda usporavamo cijeli proces i kočimo ga. Pa tu je cijela zajednica jer moramo imati korisnike novih proizvoda, ujedno cijela zajednica financira sve to skupa. Znači, kada bismo pogledali taj sustav, onda ga možemo gledati da svaki dionik tog sustava ima drugu kratkoročnu funkciju cilja, ima različitu dinamiku promjene, mogućnosti promjene, a isto tako i neizvjesnost ishoda prolaska kroz to. I sad se postavlja pitanje kako to možemo koordinirano djelovati, jer moramo svi zajedno djelovati u tome i da smanjimo ukupnu neizvjesnost, odnosno da puno bolje definiramo znači svoju konačnu funkciju cilja. Jer vrlo važno je definirati što mi to želimo. To je ta neka funkcija cilja kada imamo takav jedan sustav u kojem treba upogoniti toliku količinu raznih dionika. Znači, prvo, sustav mora uvažavati te različite dinamike ponašanja pojedinog dionika i balansirati odnos zahtjeva i mogućnosti brzine promjene. Da bismo to mogli, moramo, u Hrvatskoj je to dosta teško i bio sam u raznim tijelima i svuda i pokušavamo to napraviti. Imamo i novu strategiju 2030 u kojoj je teško iščitati strateške smjerove razvoja. Donijeti odgovorno neke odluke, ali imati hrabrost procjene u neizvjesnom okruženju. Jer okruženje će nam uvijek biti neizvjesno. Spominjena je već činjenica ova oko broja potencijalnih studenata. I istaknuto je. To je problem. Pada broj studenata. Kako studiranje u stvari pretvoriti u eksperimentiranje za život? Stvaranje znanja i vještina, ali dozvoliti ljudima da eksperimentiraju, da su spremni kad počnu raditi stvari vezano uz neki konkretan posao. Ono što ja često kažem studentima i na predavanjima, pa sad vam je prilika, iskoristite sada. Je, ocjena je jako bitna, ali dajte, probajte nešto napraviti. Još jedan element kako zajedno, evo to je spomenuto djelomično već, pronaći elemente studija koji podnose te brze promjene bez utjecaja na konačnu količinu i kvalitetu dobivenog znanja. To su zasigurno zajednički projekti, to su prakse, to je stručni onaj dio koji sam ja stavio kao sredinu gdje možemo zajedno odraditi bez pravog ovog utjecaja na konačnu kvalitetu. Još bih istaknuo jednu stvar i mislim da je važno, nemamo previše vremena danas se s njom baviti, ali to je kratkoročni tehnološki cilj jer imamo puno marketinga sada. Na primjer, uzeo bih samo ovu priču sa umjetnom inteligencijom koja je, da, ali osnove umjetne inteligencije, ako imamo dobra osnovna znanja, su nastale u statistici. I ako smo dobro tijekom školovanja savladali statistiku, onda ćemo ući u umjetnu inteligenciju. A sad stvarati neki teški hype oko toga je ono, ok, ali ajmo se vratiti na početke stvari. Ili s druge strane, možda ja trebam sada 200 programera koje ću uzeti srednjoškolce, obučiti ih za 3 mjeseca, da li ću ja njima osigurati i njima i sebi dugoročnost održivosti kvalitetne radne snage?
Nisam siguran, jer kad mi neće trebati za to programiranje, kad dođem za neko drugo programiranje, trebat ću nove ljude. Što će biti s njima? Da, oni će ići na neke nove tečajeve. Ali ono što bi trebalo stvoriti, da imamo ljude koji mogu odlučiti s kojim će programskim jezikom se nešto raditi. To je ono što je pravi inženjer na kraju koji treba izaći iz obrazovanja. Pa čini mi se da je tu nužan kontinuirani dijalog, ali isto tako donošenje odluka, preuzimanje rizika, ali i zajednička mitigacija tih rizika. Ne može niko samo iznijeti to na kraju. Evo sad da zaključim nekako, pa neizvjesnost je uvijek bila, bit će u predviđanju budućih potreba i ostvarenja. Ono što možemo napraviti, možemo se pripremiti za prihvaćanje neizvjesnosti i kontinuiranom nošenju s promjenama. To je ono, promjena je jedino sigurna i ona se stalno događa. Zato sam pokušao i kroz svoju ilustraciju svog puta kroz znanje i tehnologiju to opisati. E sad, kako se pripremiti za to? Pa ja bih se vratio na to, nužna su nam dobra temeljna znanja. Nužna nam je osposobljenost za rješavanje problema, osposobiti se za kontinuirano učenje, voditi stalni dijalog i uvažavati sve dionike sustava. Jer svi dionici sustava imaju svoj doprinos i mogu ili usporiti ili ubrzati ili napraviti kvalitetni iskorak u svemu tome. Napraviti sustav obrazovanja koji će biti dinamičan, ali s druge strane održiv i otporan s promjenama. I zadnje, ali vrlo važno, stvaranje zajedničkih strateških ciljeva. E sad, ilustracija svega toga je koja jedrilica je tu jako dobra za doći od točke A do točke B. Da, doći ćete sa jedrilicom, ali hvatat ćete vjetar, pa onda kada biste pogledali, taj put dosta izgleda onako cik-cak, ali sa hvatanjem dobrog vjetra dolazimo na cilj. I zadnja misao je u stvari, svima nedostaju dobro obrazovani ljudi. Ja mislim da smo svi, i vidjelo se kroz dosadašnja izlaganja, da moramo jako puno raditi na tome, jer broj ljudi nam je kritičan za sve. Evo, hvala svima na slušanju. Hvala profesoru Huljaniću. Vrlo zanimljivo izlaganje. Dakle, kontinuirani dijalog i suradnja. To je, ja bih rekao, nužno. Ericsson Nikola Tesla je propulzivna kompanija. I sad ste rekli, trebate ljude, trebate mlade ljude. Kako pokrivate vaše potrebe za kadrovima? Osjećate tu neke probleme? Dakle, to je pitanje koje bismo mogli raspraviti nakon svih prezentacija. Hvala lijepo. Sljedeći govornik, odnosno govornica je doktorica znanosti Antonija Mršić. Ona nam dolazi iz Rimac automobila. Ona će govoriti na temu Rimac automobili danas i sutra. Vrlo kratko da predstavim Antoniju. Doktorica znanosti Antonija Mršić-Radas trenutno radi u tvrtci Rimac automobili kao menadžer za projekte financirane iz EU fondova i odnose sa vladinim institucijama. Naravno, ona pokriva i šira područja, uključujući strateške projekte izgradnje Rimac kampusa. Gospođa Mršić-Radas ima više od 15 godina iskustva u javnom, nevladinom i privatnom sektoru. Antonije, izvolite. Ja vas ne čujem. Dobar dan, pozdravljam vas sve. Pozdrav svim predavačima i svi koji slušaju. Evo, ja ću sada pokušati prezentaciju staviti. Čini mi se kao da imam nekakvih problema. Ali, evo, možda kolega Srbić može uskočiti. Uglavnom, evo, dok
dok ne osposobimo prezentaciju. Ja ću reći nešto više o tome, o samoj tvrtki Rimac automobili. Nešto više o povijesti, o planovima za razvoj i dostignućima do sada u ovih 10 godina što tvrtka postoji i s naše strane prijedlog reformi visokoga školstva. Samo malo da vidimo, kolega Srbić, ne znam da li on još tu, ja sam da li može pomoći sa... Da, mi vašu prezentaciju nemamo, tako da... Da. Evo, ja ću vam je poslati onda sada na mail, pa možete je staviti, a ja ću do tada govoriti, da li se slažete. Može, probajte ako možete podijeliti svoj zaslon. Pa pokušavam, ali ovo jednostavno ne nudi. Nema veze, evo ja ću vam poslati. Dakle, tvrtka danas možemo reći da je stara nekih 10-11 godina. Osnovana je 2009. godine. Prvi zaposlenici su zaposleni službeno u 4. mjesecu 2011. godine. I do sada iz te garaže od kud smo krenuli, tvrtka ima više od 900 zaposlenih. U to su uključeni i naši zaposlenici u tvrtkama kćerima. Isto tako imamo i urede u Velikoj Britaniji. I od tih 900, više od 400 su inženjeri koji rade u istraživanju, razvoju proizvoda i automobila. Do sada, dakle, jedan od najznačajnijih i najvidljivijih uspjeha i po čemu smo poznati je to što smo razvili, proizveli i distribuirali zapravo najbrži električni auto na svijetu i postali smo dobavljač firmama, tim originalnim proizvođačima automobila koji su top 10 u svijetu. Ukupno smo do sada prikupili više od 150 milijuna eura investicija, a što se tiče nekakvih praćenja u statistikama, recimo spomenula bih da smo uključeni u različite studije, primjerice Deloitteovu koja prati najbrže rastuće tehnološke kompanije. Bili smo 3 puta uključeni, bili na najviše do sada na 10. mjestu. Nekoliko puta smo dobili ili prvo, drugo ili treće mjesto kao najbolji poslodavac u Hrvatskoj i tako dalje. Dakle, od toje garaže do današnjih 900 ljudi u 10 godina, to je stvarno nešto što je... vrlo specifično i neuobičajeno, pogotovo za jednu tvrtku u takvoj industriji automobilskoj koja u principu u Hrvatskoj ne postoji. Ali ono što je važno reći je da mi osim te proizvodnje, dakle i razvoja prvenstveno električnih automobila, da ono što mi radimo je i dizajn, dakle istraživanje i dizajn komponenti za električne automobila i to je nešto što nam je sada pa strateška orijentacija koja zaista ima veliki potencijal i za kojim postoji velika potražnja. Konkretno, koje su to komponente? To je vezano za autonomnu vožnju, motore, pogonske sustave, platformu, dakle sve vezano za takozvani infotainment, odnosno elektroniku u automobilu, ali ono što je najvažnije su baterijski sustavi. Tako da, baterijski... Antonija, oprostite, nismo dobili, odnosno Siniša nije dobio prezentaciju. Poslao sam Matiji. Matiji, da, Matiji, da. Ali nije Matija dobio. Matija, jesi dobio? Evo ga, upravo je stigla, sad ćemo prijeti prezentaciju. Da, zbog slika je velika, pa vjerojatno je putovala dulje.
Što se tiče ovih spomenutih investicija, dakle, to je, vjerujem, isto dosta poznata informacija, da od 2017. do prošle godine da je tvrtka prikupila 150 milijuna eura investicije. Od toga prva je bila u 2017. ukupno 27 milijuna eura, to je bila Camel grupa iz Kine. Drugi veliki investitor je bila Porsche iz Njemačke, kojima je to bila prva takva investicija. I grupa Hyundai i Kia su ukupno uložili 80 milijuna eura u 2019. godini. Dakle, specifično u tome isto da to nisu investicijski fondovi, nego su to ti originalni proizvođači automobila ili komponenti koji su jednostavno prepoznali potencijal tvrtke i odlučili uložiti u nas. Isto tako, nešto se ispominjalo po medijima, naravno to još nije informacija koju možemo podijeliti, ali ono što i dalje se pregovara, dakle, da su tu nove investicije i nove prilike za tvrtku. Kad pričamo o novim prilikama i o toj perspektivi danas sutra, ono što je jako važno naglasiti je da u tom nekom periodu od 2011. do 2015. tvrtka je bila fokusirana na projekte prototipova i na, dakle, malu seriju, jednu jedinicu, jedan prototip i manje iznose i investicija i općenito nekakvog budžeta. Ono što je, gdje smo sada ili što je bilo jučer, je bio fokus na male količine proizvoda, dakle, otprilike do 200 jedinica, a gdje smo sada je tranzicija sa tih malih količina na velike količine. Dakle, to se može reći da prelazimo na serijsku proizvodnju. Dakle, do 2023. u tom smislu pripremamo ne samo proizvode, procese prateće, nego i postrojenja koja će to moći pratiti. Tako da vjerujem da ste čuli i čitali da se planira izgraditi veliki proizvodni pogon u okviru još i šireg konteksta koji mi zovemo kampus. Dakle, šta su naši ciljevi u svemu tome? Postati lider u oba ta segmenta poslovanja, dakle, i u superautomobilima, ali i da budemo lider u razvoju komponenata sa visokim performansama, da postanemo financijski neovisni, profitabilni, da radimo na lijepoj lokaciji, dakle, da taj novi kampus bude finaliziran, da to bude jedno dugotrajno rješenje. Unutar kampusa planiramo ne samo proizvodne pogone, nego i prateće sadržaje od, dakle, i ureda, ali i nešto, sve što bi trebalo zaposlenicima tu lokaciju i tvrtku prezentirati kao idealno mjesto za rad. Dakle, to će uključivati i restorani, dječji vrtić i slično. I, dakle, jer je to isto tako jedan od ciljeva tvrtke da postane ili da ostane najpoželjniji poslodavac u regiji, da imamo jaku i specifičnu, jedinstvenu korporativnu kulturu, koja sad još uvijek nije korporativna, iako nas je već 900, jer ono što će zahtijevati takva jedna serijska proizvodnja je intenzivan i daljnji rast broja zaposlenih, tako da neke projekcije tamo do 2025. govore da bi to bilo otprilike 2300 zaposlenika. Međutim, te brojke se kod nas stalno mijenjaju, tako da ćemo uzeti i ovaj 2300 sa zadrškom.
Kad govorimo o tome kako tvrtku doživljavaju potencijalni zaposlenici, pogledate različite ankete, pogotovo među studentima, tvrtka je uvijek visoko na ljestvici, vrlo često je broj jedan, kao najpoželjniji poslodavac u regiji. Međutim, to je nešto što je nama itekako važno, a s druge strane, dakle, važno je i razmišljati o tome da li postoje ti kadrovi bilo još kao neizgrađeni ili izgrađeni sa iskustvom koje mi trebamo. Jedan problem, izazov s kojim se mi suočavamo je pogotovo pronalazak zaposlenika na višim pozicijama, a na najvišem pogotovo, tako da smo zbog nepostojanja vještina na hrvatskom tržištu, jer jednostavno ne postoji automobilska industrija, a isto tako niti nedovoljno kadrova postoji u ovom dijelu tehnologija koje mi trebamo. Jedan primjer recimo i to što smo zaposlili i dosta stranaca, što evo, možemo sada reći preko 25 različitih nacionalnosti imamo u tvrtki. Engleski jezik je službeni jezik, slajdovi ako ste ih uspjeli vidjeti ili ih vidite, čini se da još ne, oni su uglavnom na engleskom, tako da i naši kolege koji su sada se preključili na nekim visokim pozicijama, čija je uloga upravo i donijeti neke procese i znanja iz automobilske industrije koja nam je bliska, pa je recimo novi direktor tehnologije Chris Porritt, on je bio bivši potpredsjednik u Tesli, recimo kolega koji je direktor operacija, radio Porsche-u i tako dalje. Dakle, mi već sada imamo potrebu za takvim kadrovima koji su iskusni u tom segmentu. Tako da, bez obzira na to kako će reforme se desiti u hrvatskom školstvu, mi ćemo i dalje tražiti kadrove na stranom tržištu, a i ta internacionalizacija svakako koristi tvrtki, jer imamo puno više različitih perspektiva i takozvanih kognitivnih konstrukata. Dakle, u tih 10 godina što postojimo, tvrtka je privukla više od 150 miliona investicija, dakle više od 900 radnih mjesta, ali osim tih brojki, mislim da stavljamo Hrvatsku na radar velikim imenima automobilske industrije i stvaramo imidž Hrvatske kao high-tech destinacije. Ono što radimo je također da pomažemo lokalnim start-upovima i tehnološkoj zajednici. Imamo potencijal značajnog pozitivnog utjecaja na razvoj cjelokupnog gospodarstva, jer želimo ulaganjem u električne automobile, dakle njihov razvoj i ulaganje u razvoj postrojenja, biti na neki način multiplikator gospodarskog razvoja, zato što ćemo na taj način privući i druge tvrtke kod nas u Hrvatsku. Želimo biti inicijator tog takozvanog trećeg investicijskog vala u automobilsku industriju, jer su prvi val je bio u ove zapadne europske zemlje, drugi val je bio specifičan za, recimo, kada su u tom smislu napredovala je Slovačka, Češka, Rumunjska, Mađarska. Evo, mi sad kao Hrvatska imamo priliku iskoristiti tu priliku, taj prozor prilike, da Hrvatska, zahvaljujući tvrtki Rimac automobili, privuče i taj treći investicijski val. I na taj način potakne i ima pozitivan utjecaj na razvoj cjelokupnog gospodarstva.
tu je važno isto tako reći ovo što sam spomenula, da smo mi izgradili više od 400 inženjera i to svjetske klase. Kažem izgradili, to su ljudi koji su zapravo učili na poslu, koji su imali ona školska iskustva iz obrazovnog sustava, ali nisu imali iskustva u radu u industriji, pogotovo ne u automobilskoj industriji. Najveći primjer toga je ono s čime se mi ponosimo, je naš tim inženjera u odjelu za razvoj baterija i baterijskih sklopova, gdje su oni sada jako brojni, možda čak ako uspoređujemo to i sa sličnim poduzećima, imamo najveći broj takvih inženjera s obzirom na veličinu tvrtke. I tu bi sada se osvrnula, dakle, na to što su naše potrebe i gdje vidimo prostor za reforme u visokom školstvu. Jer uzimajući u obzir ovo što sam rekla, dakle, da mi sada idemo u serijsku proizvodnju, to znači veliki broj novih zapošljavanja, ne samo u ovom inženjerskom i u istraživačkom segmentu, nego i u proizvodnom. Tako da ono što mi sugeriramo je da se razvoj budućih kurikuluma poveže sa potrebama industrije, i to smo čuli već puno puta na današnjem okruglom stolu. Što to konkretno znači? Mi smatramo da bi takav razvoj kurikulum trebao biti baš za specifičnu tehnološku industrijsku proizvodnju, za koje možda nije do sada bilo adekvatnih kurikuluma, jer nije bilo niti neke kritične mase, dakle potražnje takvih poduzeća koje to trebaju. Također to povezivanje industrije i obrazovanja na razvoj kurikuluma posebice nam je važno za tehnologiju baterija, dakle ne samo za proizvodnju električnih automobila i komponenti generalno, nego baš za tehnologiju baterija, jer je to core business tvrtke. Ono što mislimo da je jako važno, da se razvijaju praktični programi, dakle praksa u industriju za specifičnu tehnološku industrijsku proizvodnju, gdje isto tako u drugom smjeru da predavači iz industrije rade na obrazovanju takvih kadrova, da se na tim inženjerskim smjerovima surađuje sa stranim fakultetima koji možda imaju više iskustva i već postojeće programe za ovo što sam spomenula. Što se tiče ovog istraživačkog dijela, nešto što bi svakako nama bilo korisno je da postoje programi takozvanih industrijskih doktorata, dakle da fakulteti u suradnju s industrijom zajednički rade na provedbi doktorskih studija, gdje bi osoba stekla zvanje doktora znanosti radeći na nekom konkretnom projektu kod nas u tvrtki. I za kraj rekla bih da, znači, ovo su neke naše specifične potrebe, ali da postoji tu i potreba za razvoj nekih općih vještina i znanja, ne samo studenata nego i profesora, za inovacije, industrijsku tranziciju, digitalizaciju i poduzetništvo. I tu pod poduzetništvo mislim i na taj entrepreneurship, ali i za intrapreneurship, dakle za poduzetništvo unutar poduzeća. Evo, mislim da je profesor Huljanić to jako dobro nazvao dovitljivošću. Dakle, to je, evo, ja sam to nazvala intrapreneurshipom. Evo, to je izlaganje koje smo mi pripremili iz tvrtke Rimac Automobili. I ja moram za kraj reći da možda mi je i drago što prezentaciju možda niste onako doživjeli kako ste trebali, iako bi bilo bolje da ste mogli vizualizirati, zato što
imamo jako strogu politiku diseminacije naših materijala, dakle svi se materijali više manje smatraju povjerljivom informacijom, tako da sam vam ja zapravo ovako usmeno dočarala ono što je bilo i pripremljeno u prezentaciji, tako da ako ima pitanja, naravno ostajem na raspolaganju za kasnije. Hvala. Hvala lijepo, Antonija. Dobili smo dosta zanimljive informacije. Pa evo, mi smo došli do kraja šeste prezentacije i sad bi mogli zapravo i sa pitanjima. Evo, ja ću postaviti vama pitanje, Antonija. Dakle, upošljavate mlade inženjere koji su diplomirali na hrvatskim fakultetima, na raznim sveučilištima, ne samo iz Zagreba, nego i iz Osijeka. Jel? A isto tako imate uposlene ljude koji su svoju edukaciju završili van Hrvatske. Sad možete li usporediti kvalitetu inženjera koji dolaze iz inozemstva sa našim inženjerima? Jeste li zadovoljni sa našim inženjerima i šta bi tu trebalo još poduzeti da oni budu još kvalitetni? Doduše, vi ste rekli neke stvari ovdje, ali možda malo da pojasnite, pogotovo u smislu ove usporede. Mm-hmm. Ovi koji su vani stekli svoju naobrazbu i ovih ovdje u našoj državi. Da, pa teško je generalizirati jer mi imamo kolege koje dolaze zaista od svuda, iz cijelog svijeta, dakle inženjere iz Koreje, Kine, Brazila, Italije, Francuske, Velike Britanije, Indije, koja je bila danas spomenuta. Tako da mislim da ne možemo baš sad sve njih grupirati u jednu skupinu i usporediti sa Hrvatskom, ali možda su naši kolege iz sa hrvatskih studija manje spremni na neke, pa rekla bih da kod nas ne postoji baš svijest o procesima. Možda je to specifično samo za nas u tvrtki, zato što smo mladi i zato što smo naglo narasli, pa jednostavno od tog nekakvog startup mentaliteta trebamo se prilagoditi da zaista možemo tih 900 ljudi orkestrirati da funkcioniraju kao jedna tvrtka. Tako da možda bih rekla da su naši strani kolege koji su već radili u nekim sličnim poduzećima, koji jesu etablirana poduzeća, donijeli sa sobom to iskustvo, neću reći da smo mi neuređeni, ali sa procesne strane možda uređenijih sustava. Sad, koliko je to pitanje edukacija, koliko je njihovog iskustva, to je druga tema. Mislim da u ovom slučaju čak više iskustva, jer ove strane nismo zaposlili nikoga bez iskustva. I upravo to iskustvo rada u automobilskoj industriji bio njihova prednost kod zapošljavanja. Dobro, hvala. Je li možda još za Antoniju ima neko koje pitanje od prisutnih? Ja ne znam koliko ima pratitelja ovog okruglog stola. Je li ima Matija možda koje pitanje u četu? Imamo dva pitanja u četu, ali se više odnose na druge teme nego za Rimac automobile. Dobro, ajde da prvo odgovorimo na ta pitanja u četu, pa onda ćemo imati, ja vjerujem, između sebe pitanje. Evo jedno pitanje od Denisa Gašića je bilo, zar ne bi država mogla pratiti zapošljivost diplomiranih studenata, budući da imaju OIB, potrebno je samo uskladiti podatke iz ISU-a s podacima iz HZMO-a. Mislim da je to puno jednostavnije i točnije nego da rade to visoka učilišta. Država te podatke samo treba dostaviti visokim učilištima.
Eto, sad ću se ja ubaciti tak mogu. Nadam se da me čujete. Čujemo vas. Kad je već to pitanje bilo, mi to i jesmo napravili, obratili smo se HZMO s tom idejom prije par godina, ali smo dobili odgovor da se zbog GDPR-a ne mogu takve brojke davati. Što je notorna glupost, jer GDPR nema veze sa kumulativnim brojkama, nego sa konkretnim ljudima, a ovo je bio jedan od načina da se onda ne odgovori ono što smo tražili. To je došlo iz HZMO-a, dakle iskustvo imamo, tražili jesmo, odgovor smo dobili takav. Ako se ja mogu uključiti iz Ministarstva rada, znači nama je to zaista najveća tema kojom sad pokušavamo isto tako prevladati. Naravno, ne možemo to bez Ministarstva obrazovanja i to je možda jedan dio ovog pitanja, odnosno odgovora što ste me pitali kako ćemo tu neku poveznicu napraviti. Zato što se praćenje mora raditi na razini OIB-a. Znači, ne radi se generički praćenje, ali da bi se moglo praćenje karijera raditi svakog studenta, jer se mijenjaju stvari, treba se raditi na razini OIB-a. Sada se uspostavlja sustav, nešto radi, naravno, kao što radi Agencija za visoko obrazovanje u okviru Eurograduate projekta, ali ono što je bitno uspostaviti sustav. Nažalost, ova baza podataka ISFO je jako, jako mršava, bih ja rekla, i tu mi pokušavamo dogovoriti i preko rektorata da se ti podaci što kvalitetnije ispunjavaju da bi se mogli neke stvari pratiti. Naravno, to je u nadležnosti Ministarstva znanosti, nisam ja sad tu pozvana da njih zastupam, ali to je neka zajednička tema jer ja mislim da bez praćenja zapošljivosti mi ne možemo raditi nikakve preporuke za upisne politike ili bilo što drugo. Tako da je to i sad, ako mogu reći, jedna dobra informacija, da nam je Europa to postavila kao enable condition za korištenje sljedeće tranše ISF-a i vjerujem da će ta nekakav poticaj nam omogućiti da uspostavimo sustav. Znači, uzimamo podatke iz ISUF-a, nakon toga te podatke merđamo sa podacima Zavoda za zapošljavanje, Zavoda za mirovinsko. Za sada se to radi samo na razini da se prikupe podaci, odnosno traži studente voljnost da ih kasnije pratimo pa se anketno ispituje. Međutim, treba se naravno uspostaviti, slažem se sa kolegom, da se treba napraviti kako spada sustav. Evo, hvala. Hvala. Vi ste, kolegice Bačelić, i prije u vašem izlaganju rekli da radite na uspostavi partnerstva između ministarstva i obrazovnih institucija. Šta to konkretno znači? Je li ovo pitanje koje je postavljeno u okviru toga? Apsolutno da. Znači, ima više aspekata gdje pokušavamo uspostaviti to partnerstvo. Nekako mi se čini da Ministarstvo znanosti mijenja neku svoju paradigmu, da se neke stvari otvara, da se za neke stvari puno više otvara. Ono što smo mi sada napravili, ovo što je upravo kolegica iz Rimca spomenula, pa bi se na to nadovezala, to je upravo ono što mi pokušavamo napraviti, da utječemo na neki način na kurikulume kao medijator između obrazovnog sustava i same industrije, odnosno poslodavaca. Tako da smo mi kroz ovaj HKO projekt napravili jednu novu metodologiju za utvrđivanje standarda zanimanja, zbog čega je ona bitna, jer tu upravo poslodavce i dali smo direktno sredstva udruženjima i asocijacijama poslodavaca, da se stručnicima na terenu ispita koje su to konkretne potrebe u smislu za konkretno zanimanje, koje su ključni poslovi, koje su kompetencije i onda da takav input stavljamo u naš registar standarda zanimanja koji će biti javno dostupan kako bi obrazovni sustav na temelju takvih podataka razvijao nove kurikulume. To je neki jedini put suradnje. Sa tom suradnjom smo već sad dosta započeli, radimo 200 standarda zanimanja za početak, planiramo još puno više, ali ono što je bitno je da obrazovni sustav sluša konkretno inpute iz standarda zanimanja koji se onda kasnije mogu konkretno i provjeravati i kod samih poslodavaca na licu mjesta da li to doista to ili to nije to. A s druge strane, ovo što sada planiramo i što je kolegica Lana spomenula, uvođenje vouchera, gdje ćemo ove neke dodatne vještine koje kad se završi obrazovni program nisu u mogućnosti i nisu se izbildale, kroz ove male edukacije, odnosno financiranje
edukacija kroz sustav vouchera omogućiti svakom pojedincu, bilo da je zaposlen, bilo da je nezaposlen. Pa evo, recimo, očekujemo i da se javi nama i Končar ili neka druga ili Tesla ili bilo tko drugi i kaže želimo da naših 10 ferovaca kojima još nedostaje ova i ova kompetencija zbog ovih brzih promjena o kojima je prethodnik govorio, da prođu edukacije. Mi želimo tu i tu da oni prođu edukacije. Tu nećemo raditi forsiranje nekakvih verificiranih programa, nego upravo onih programa koje te vještine daju. Tu malo pokušavamo omekšati one tvrde, znate, tvrde one stvari koje još uvijek mi u našem obrazovnom sustavu imamo, na žalost ili na sreću, to je jednostavno tako, tako da radimo neke korake naprijed. Evo, to bi bila neka suradnja, kada mi prvi puta kroz ove standarde zanimanja pitamo konkretne poslodavce što je to što taj čovjek treba znati da bi to mogao biti dio kurikula. Hvala. Na vama poradite i na tome da smanjite ovih 3000 zanimanja koje imate u registru, jer ja sam to svojevremeno pratio, to zaista nije usklađeno sa današnjim, a pogotovo vremenom koji dolazi. Matija, drugo pitanje iz čata. Evo drugo pitanje od profesora Krajcara. On pita je li moguće na dulji rok održiv visokoobrazovni sustav u Hrvatskoj bez stranih studenata i mobilnosti nastavnika. Ako je odgovor da, kako to postići, te koje su najvažnije prepreke u tome danas? Pa evo, ja mislim na to pitanje može također odgovoriti dekan Gledec. Ja sam u krajnjoj liniji na neki način malo i prije postavio pitanje nakon njegovog izlaganja. Koje se poteškoće mogu tu očekivati? Da, kad veli je li održiv, ne, i onda je to kraj, to je odgovor na pitanje, nije. Ali što se poteškoća tiče, ja mislim da je tu osnovna i prva poteškoća hrvatska birokracija. Kad treba čovjek iz strane zemlje doći k nama, treba mu viza, za boravak, vizu obnavljati godinu u godinu, treba smanjiti vrijeme za tu obradu podataka, obradu vize, mora imati novčani polog za osiguranje povratka, ima zdravstveno osiguranje, za koje mora čim dođe uplatiti 6000 kuna, koliko su mi rekli da za prethodnu godinu kad uopće nije bio u zemlji. Mora imati student, mora imati pravo na studentski rad, rad preko student servisa, mora se korigirati pravilnik o polaganju ispita na hrvatskom, osigurati nekakvo boravak u Hrvatskoj na završetku, nakon završetka studija, jer druge zemlje imaju da student kad završi strani studenta može ostati još 2 godine u zemlji raditi. Dakle, to je ono problem vize, naravno da je tu problem jedanput kad dođe ovamo, šta će ovdje, s kojim se sve poteškoćama susreće. Kod viza je problem, recimo spominuo sam primjer Indije, ali pogledajte Afriku, imamo 4 ambasade u Africi koje dijele vize. Mi sad zamislite Afriku i koliko je to ogromni prostor, a imate 4 ambasade pa neko putuje preko pola Afrike da dobije vizu uopće da može doći ovamo. A naravno drugi je problem kad dođu. Dakle, moraju studenti onda kad dođu moraju raditi, imati mogućnost rada u studentskom centru koji domaći studenti. Moraju imati pravo na smještaj, studentske poslove. Onda ovaj zakon je o obavljanju studentskih poslova će trebati korigirati. Tako, ima tu puno stvari. Ja mislim da je birokracija tu najveći problem, a uvijek bi bilo mi draže da studenti upoznaju našu birokraciju tek kad postanu naši studenti, a ne prije, nego uopće se odluče to postati. Tako, evo, to je nekako moj odgovor. Inače, demagoški bi mogao reći da nema prepreka, ima samo izazova. Da, imamo izazova koje često zamjenjujemo, dakle, problem zamjenjujemo izazovom. Dakle, ja bih se složio sa kolegom Gledecom. Uistinu treba se nekako smanjiti taj birokratski teret koji doživljavamo mi, ne samo u ovom segmentu kad želimo privući i studente i strane istraživače, to je prisutno i u drugim područjima. Tako da, evo, svima nama koji smo ovdje djelujemo na razne moguće načine da se te barijere birokratske nekako ublažavaju. Imamo još jedno pitanje koje se nadovezuje na prethodno pitanje od profesorice Podner Žarko, koja pita je li održiv visokoobrazovni sustav koji je financiran pretežno javnim sredstvima u smislu razvoja kompetencija nastavnika i asistenata, ali i nabavke opreme za praktični rad studenata.
koju opremu ćete ponuditi studentima za rad na studentskim projektima. Na primjer, danas opremu za laboratorije na FER-u nabavljamo skoro isključivo iz znanstvenih projekata uz poznata ograničenja ESIF-a i HRZZ projekta. Želim istaknuti da postoji potreba za dodatnim investicijama u obrazovne institucije ako želimo realizirati reformu visokog školstva u skladu s današnjim tehnološkim napretkom. Ja mogu reći da je pitanje jako dobro i jako jasno, međutim, ne znam koliko ovdje prisutni mogu kompetentno na to odgovoriti. Ovo je dakle ipak pitanje koje prije svega je adresirano na naše Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Ja ću nekakav zaključak, odnosno osvrt na okrugli stol napisati tijekom ovog mjeseca i to ću dostaviti svim onim relevantnim institucijama koje se trebaju brinuti i o problemu koje je istakla Ivana Podnar-Žarko. Ako neko od ovdje prisutnih može odgovoriti ili pokušati odgovoriti na to pitanje, evo izvolite. Dobro. Pa možda bi ja samo rekao jedan mali komentar na to. Ja sam isticao i u svom izlaganju je, država je tu ključna, ali svi zajedno činimo tu. Ono što mi nastojimo raditi, nastojimo isto tako pomoći tim laboratorijima. Ali ne možemo biti, ne može se sad prebaciti samo da će to industrija riješiti. Zašto bi istaknuo? Tu je još jedan problem. Recimo, mi jako puno surađujemo, već sam više puta razgovarao da recimo na to što surađujemo sa fakultetom imamo 25% PDV-a. Znači, na 4 projekta koja imam, mogao bi financirati još jedan projekt da mi smanje PDV, ne? Ili isto tako za opremu, ako mi isto imamo taj problem. To je još jedna stvar u kojoj država u stvari ne razmišlja da već kad se ulažu sredstva, da bi se mogla ta sredstva još više iskoristiti kada bi se recimo neke stvari bolje regulirale. Evo, to je samo kratak komentar na ovo da apsolutno postoji između svih nas, mora postojati jedno sinergijsko djelovanje. Apsolutno, apsolutno. Tu je puno dionika u ovom procesu. Dakle, svakako i Ministarstvo znanosti i obrazovanja i druga ministarstva, koji i naravno treba uvažiti ovo što industrija pripomaže u izgradnji laboratorije. Ja sam bio isto tako, mogu biti svjedokom, gdje je industrija dosta doprinijela izgradnji laboratorija svojevremeno koje sam ja vodio. Darko, već kad ste se javili, prije sam pripomenuo da je Ericsson Nikola Tesla kao jedna vrlo propulzivna i dinamična kompanija. Na koji način vi pokrivate potrebe za kadrovima i da li tu osjećate da imate probleme? Pa rekao bih imamo velikih problema jer evo, konkretno kad sam računao u par navrata kad su nam došle ponude ili imamo neku potrebu za poslom, onda zbrojite sve fakultete u Hrvatskoj i dođete do nekih 500, maksimalno 600 ljudi koje možete upotrijebiti za, recimo ako vam trebaju, ja sad govorim o programiranju, recimo to je bio zahtjev. I onda kad vas neko pita jel možete napraviti taj posao, pa ne, moramo smanjiti neke zahtjeve. E sad, kako dolazimo do toga? Pa dvije su stvari. Jednu bi se malo našalio i rekao, infiltriramo se po fakultetima, znači djelomično odlazimo, predajemo po fakultetima. Drugi dio je upravo ovo, nastojimo izgraditi laboratorije da što prije, što ranije privučemo studente i nastavimo raditi zajedničke projekte. Ali imamo i dalje veliki problem. Zašto? Zajednički projekti imaju dvije stvari. Prvo, ono što sam rekao, jedan veliki učesnik u cijelom tom procesu su profesori. Ako imamo zajedničke projekte sa profesorima, onda na taj način već dobivamo da će nam netko preporučiti dodatno ljude koje možemo odmah iskoristiti, a imamo priliku ako radimo zajedničke projekte da ti studenti već upoznaju
i nas i skratimo onaj proces toga da ih uzimamo isključivo, ono, čekamo da diplomiraju, pa da se onda oni odlučuju, pa onda možda nisu uopće nas upoznali, ne znaju o čem se radi, pa ih relativno brzo izgubimo jer to nije ono što njih zanima. Znači, pravovremeno kroz studij raditi sa fakultetima, to nam je jedini i onaj ključni izvor ovoga, kvalitetnih ljudi koje skupljamo, a definitivno imamo veliki nedostatak ljudi. Da, i ono što ste rekli, dakle, kontinuirani i dijalog i suradnja. Da. No, vodi naprijed. Da. Ok, još nismo čuli kolege iz Končara, odnosno kolegu Marijana. Rekli smo ovako da bi trebalo malo pojasniti šta znači, kako Končar, odnosno Institut Končarev, gleda i šta potim misli fleksibilni studijski program. Dakle, vi ste dobro danas elaborirali, ali da malo to konkretiziramo. Šta se tu konkretno podrazumije? Šta bi recimo fakulteti trebali napraviti sa svoje strane, što bi poduzeća sa svoje strane trebalo učiniti? Pokušat ću na nekom kvazi primjeru definirati problem i potencijalno rješenje. Dakle, posljednjih godina nam se pokazalo poprilično dobrim. Dakle, sad ne govorim o ovome o čemu je Darko malo prije govorio, suradnja sa profesorima, na formalnim projektima, nego govorim na neki način kontakti sa studentima i budućim magistrima struke. Bez recimo ovoga formalnih kontakata sa profesorima. Dakle, zapošljavamo studente na način, ne ono stručna praksa, pa sad odradit ćeš 40-80 sati i dobit ćeš neki papirić ili nećeš dobiti papirić, nego naprosto ga zapošljavamo preko studentskog servisa, ako on ima takav interes, i plaćamo ga, recimo nekakav normalan novac mu dajemo, i njegovo radno vrijeme je naravno fleksibilno, on radi koliko može i kada može, na određenim projektima ili na određenim ispitivanjima. Izlazi mu se u susret, može jedan tjedan ne raditi ništa, a jedan tjedan raditi jako puno, iz jednostavnog razloga što se moramo i mi prilagoditi njegovim obvezama studentskima. I pokazalo se da studenti koji rade puno mjeseci, imamo čak nekolicinu koji rade i po godinu, dvije za vrijeme, znači završavanja studija, su nam idealni suradnici nakon što diplomiraju, odnosno magistriraju. I iz čitave te priče mi se nameće možda jedan potencijalno zgodan i prikladan model, a koji je u stvari trigeriran, odnosno inspiriran jednom situacijom. Došao je kolega završeni ferovac na razgovor za posao. I imao je nekoliko izbornih predmeta i pitao sam ga: kolega, dajte mi objasnite za ovaj kolegi za koji imate ocjenu izvrstan, uz pretpostavku da sam ja brat ili prijatelj, jednostavnim rječnikom, a što ste tu učili i što ste tu naučili? Čovjek je rekao: preprostite, ne znam, ja vam to ne mogu objasniti. I onda se skuži da on u stvari taj izborni kolegi vjerovatno onako odradio na neki čudan način. I sad zamislimo, imamo nekoliko izbornih kolegija i u dogovoru sa industrijom jedan ili više izbornih kolegija se, naravno putem profesora, studente usmjerava u nekakvu konkretnu firmu, odnosno nekako poduzeće, gdje on dobiva mentora iz tog poduzeća. Budući da je riječ o nekoliko kolegija, dakle imamo poprilično vremena, to je cijeli semestar ili dva semestra, da bi u stvari student radio na nekom specifičnom, unikatnom projektu na kojem neće drugi studenti raditi, ili možda i neki studentski tim bi radio na tom projektu, i naprosto nakon završetka tog projekta stekao neko znanje temeljem kojeg bi mogao prijatelju ispričati što je stekao. Naravno da to, taj projekt mora biti iz područja, odnosno iz domene profesora koji je involviran, i mislim da su takvi projekti potencijalno izazovni i za studente, a naravno da onda samim tim potiču i buduću suradnju sa tim istim profesorom koji je njegov formalni mentor. Jer primijetili smo da recimo nuđenje stipendija
dobrim studentima, pogotovo vrhunskim studentima, nije baš urodilo posljednjih godina plodom. Često dobivamo odgovor, ali čujte, mi se ne bismo htjeli vezati. Naravno, ne govorim o nekom koji je možda egzistencijalno ugrožen, pa naravno da mu je stipendija jako dobro došla. Govorimo o onim studentima kojima novac nije primarni problem. On se ne želi vezati jer je svjestan da ga prilike u nadolazećim mjesecima čekaju, pogotovo ako je dobar student. Dakle, to bi bio taj fleksibilni studijski program koji bi u stvari bio na tragu kurikuluma, ali bi dozvoljavao da nekolicina studenata ili nekoliko grupa studenata naprosto radi na unikatnim stvarima. Znači nešto kao diplomski, to je unikatno, ali ovo je bila priprema za taj diplomski i sam diplomski, što bi sigurno rezultiralo time da taj student već vrlo brzo vidi da li u tom radnom okruženju u kojem radi vidi svoju budućnost, a isto tako i tvrtka bi zaključila je li to sve skupa ima smisla. A znanje koje bi se steklo bi sigurno bilo prihvatljivo i za neka druga društva, za neke druge kompanije. Ne znam jesam li bio jasan, ali to je otprilike jedan od jednostavnih modela. Hvala, ja mislim da je ovo jedan dobar poticaj, između ostalog dobar poticaj za razmišljanje, jer u svakom slučaju i nastavni procesi i pristup, približavanje praksi moraju zapravo biti nekako motivacijski, dakle da se stvaraju nekakvi izazovi kod mladih ljudi. Da li još ima kakovih pitanja u ovoj našoj međusobnoj razmjeni mišljenja? Ako ne, s obzirom da smo mi i ovaj put malo prekrdašili sa vremenom, ja bih bio slobodan da na neki način privedemo kraju ovo naše današnje druženje i prezentacije. Dakle, današnji okrugli stol je dosta širok i on bi trebao biti interesantan za mnoge dionike. Dakle, radi se o visokom školstvu, reforma visokog školstva, radi se o novim radnim mjestima, radi se o tržištu rada. Mi nemamo danas niti vremena da stvaramo neke zaključke, ali ja ću napisati jedan osvrt na ovaj današnji okrugli stol tijekom ovoga mjeseca, gdje ću pokušati na neki način sublimirati naša razmišljanja i prijedloge koje smo ovdje imali. Ako kojim slučajem zatrebam od predavača, današnjih predavača, koju informaciju ili nekakvu sugestiju, ja ću biti slobodan obratiti se vama. I na kraju, hvala svima koji ste danas održali jako dobre prezentacije. Jesmo malo prekardašili sa vremenom, ali tema je posle sigurno vrlo zanimljiva i malo nam je vrijeme pobjeglo, ali smo zato dobili i dosta informacija i dosta inputa za naša razmišljenja. Sve vas skupa pozdravljam, svako dobro vam želim, da budete zdravi i odgovorni. Hvala vam lijepa. Doviđenja. Doviđenja.